Međutim, kozmička tajnica je napravila da u to vrijeme počnu lagano i neke druge gaže, znaš, pisao se za drvo znanja, modra lasta i to ti je, i već sam u usvojio nogometnu filozofiju. Ako dobiješ loptu da pucaš po golu, a ne pucaš po golu, onda ćeš dobiti gol. To je sto posto tako, ne znam zašto, ali je. I on je zamislio da svog ponedjeljka u 11 idu emisije na Jedna emisija je bila o etici i bioetici, jedna je bila o prirodnim znanostima, jedna o društvenim i jedna na rubu znanosti. I oni su rekli ovako, sinkronicitet je događaj koji krši uzročno posljedični slijed i ima značenja za ono kom se događa. Puno bi bolje, Milo, reći da ne donosimo mi odluke, nego odluke donose nas. Ti si sad postavio pitanje u kojoj ti podrazumijevaš da si ti playing karakter, a da su ovi ovaj okolo non-playing karakter. Ali ključno pitanje života je da li si ti non-playing karakter. Dobar dan. Ovaj, onako, iz jednog olujnog Zagreba i, i kišovitog e, sa 14. kata, pa ako budete čuli neke onako zvuke uh, hukanja vjetra, to je, to je, radi toga. Ovaj, uh, danas ćemo imat, uh, to danas imamo jednog gosta koji možda će dobro doći uz ovako neko vrijeme, malo će biti i nekih misterioznih ovaj, pričica. Uh, to je čovjek neću previše uh, najavljivati, uh, mislim kad se, kad se kader okrene na njega da će vam biti uh, sve jasno o kome, o kome govorim. Uh, ovaj, a, evo, ja bi zamolio Krešimira Miška da sam sebe možda uh, opiše uh, svoj, svoja, svoj rad, uh, ono što je napravio do sada, prvenstveno po čemu si ovaj po emisiji na rubu znanosti, a kasnije ovaj, još nekakvih punih uh, zanimanja Gled, kako bi ti, kako ja bi ti znam... sebe, kako bi ti sebe upisao na čerišku? Prvo para, o, jednost, para jednost, para jednost, rečenje, mogu reći da kada se mijenja u druge padeže, onda je Krešimira Mišaka. Krešimira Mišaka. Jer to smo puno raspravljali sa mojim nekim prijateljima, našu u Bosni recimo kažu Mišak. I kad Aha, je dugo, Mišak. onda je Miška. Aha. Ali kada se kaže realno kratko Mišak, onda je Mišaka i tako dalje. Ali nema veze. Kako veli Džimi Sanjić zove sam? Peru, Džimi Mišo, a najviše volim da me zovu Štef. <laughs> Uglavnom, šta, ne znam, pitaj. Kako bi, kako bi ti sam sebe opisao ovaj svoj život i ono, i ono što trenutno radiš? Gle, ne mogu ti uopće odgovoriti na to pitanje kako bi ti htio, jer naši vanjski potpisi, uh, opisi se razlikuju od naših unutarnjih opisa. Just. Izvana čovjek uh, nekom izgleda ovaj radio ovo, je radio ono, mm -hmm. a iznutra u stvari imaš sasvu drugu alkemiju. Te stvari ti imaju sasvim drugačije mm -hmm. značenje, <laughs> ne znaš ni tko si i tako, pogotovo u nekom trenutku kad vidiš da stvari dolaze i prolaze, da postoje neka sudbina i sad to staviti u riječi, Nemam pojma. Šta misliš na, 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 šta, na šta ljudi uh, prvenstveno pomisle kad ču ime Pa mislim vjerojatno pomisle na misiju na rubu znanosti. pretpostavljam. Okay. ok. Pa to ti bolje znaš od mene. Istina. E pa onda. <laughs> Istina, da. Htio sam, htio sam vidjeti da li, da li imaš ovaj taj, uh, pa gledaj, ja tu, volio. tu objektivnost. Ja, ja ovaj. Pa nije to baš teška objektivnost. Ja recimo, ne ja. znam, ja u zadnje vrijeme sviram neke ono picking style da za svoju dušu po nekim klubićima imao sam već koncerata, pa kao vješam to na neki YouTube kao Crash mm. ver, Mišak Music. Uživam. No, ono, 150 pregleda, 200, fenomenalno. Tako da mi je očigledno jasno da me ne vide kroz finger <laughs> mm. <laughs> tako. Možda yes. kroz knjige neke, ali mislim televizija tu jako dugo mm. vremena emisija je tu još iz vremena dok nije bila ovakva zagušenost u medijima, dok su postavila samo dva programa, dok zapravo nije bilo nečeg drugog. Ja se sjećam tog vremena, nije, nije, nije ni tih tema bilo. Tako da tijekom mm. godina tako ispadne samo po sebi. Mm. To ti je dovoljno. Ako dovoljno dugo živiš, sredno ćeš postati legenda. Pa makar bio legenda u kvartu. Znaš samo, pa, samo poživi dosta dugo. Znači, zna, konzistentnost je najbitnija ovaj kod uspjeha. Sam, samo ti... Ne kod uspjeha. Nekod ti kod možeš uspjeha. biti neuspjehaš, ali, ali puno godina ćeš sredno ne... postati legenda. A pa znamo, znamo i puno neuspješnih ljudi, ali znaš legend, on, legenda. On je legenda iz kvarta. Znaš šta, uh, poslušao sam nekolicinu ovaj podcasta koje si radio sa, sa ljudima ovdje u regiji. Uh, čak sam i, i radi, pod, regija, pod regija misliš bivša jugoslavija pa recimo rec, recimo, <laughs> recimo tako tako je da naš ono, ovaj mora, moramo neke moramo biti ne moramo zapravo biti ali evo sad sam u trenutku očito bio politički korektan što, što mi se ovaj, mm -hmm. baš, baš ni ne sviđa kao neka tehnika e, jako puno si, puno si zapravo spominjao nekakve termine koje bi ja htio danas malo sto na početku definirati pa da bi ljudi znali Znali pratiti ovaj pratiti naš razgovor prvo prvo što bih htio proći s tobom odakle ta ideja za, za, za nazive misije na rubu znanosti odakle odakle dolazi zapravo ta tvoja znatiželja želja da bi da bi proučavao tako neko polje ljudskog života i što je to ja pitanje u sve sebi sadrži neke pretpostavke koje jesu i nisu točne i zapravo su to dva okay. pitanja prvo je mislim svi <laughs> koji pravse. mi znaju kao prva sam pre inertan i ne bi se tog ni sjetio, jer nekad davno ja sam se bavio muzikom, radio sam na radiju i televizija za mene bila pojam politike koja me nije zanimala, nešto dosadno, bezvezno i bol. Dakle, sam dolazak moj na televiziju, odnosno prelazak s radija, u biti je došlo do njega zbog Jasne Burić, odnosno i Domagoja Burića, s obzirom da je tome kumovo jedan čudan niz sinkroniciteta ja danas vidim da su ti sinkroniciteti bili smješteni u vrijeme i prostor i da imaju svoju širu logiku kad čovjek vidi da postoji neki algoritam njegovog života doista. Ali u to vrijeme je Doma Govorić postao mladi urednik znanstvenog programa, o, imao je koja godina, 30. Ja sam, zapravo nisam za njega znao, osim što sam gledao njegovu fenomenalnu seriju Tanstveni srednji vijek, koja mi još i dan danas bolja, meni osobno bolja od svih ovih visokobudžetnih, nekako mi je onako, naš čovjek je snalažljiviji kad ima manje resursa. I onda je u to vrijeme slučajno sam opet sreo i tu jasnu, ta se ulaga Burić, koju sam snimao, zaradio na nekakvom fakultetu o etik, etika u medijima, neki prilog. I tad sam se nanovo s njom upoznao. Zašto nanovo? Jer u ranim danima 90-ih, kad smo bili fantomi, ona je nešto pomagala, više Roberta znala iz, kao pjevača u grupi fantomi. Ja sam rekao, pa mi se znamo iz fantoma, se sjećaš? Ona je rekla, da, sjećam se. I tak smo snimali. Idućeg dana je ja, ja, ja sam sreo na hodniku, Ispalo da ona sticam okolnosti i glasanja raznih, neko nije htio nekog drugog, neko nije htio nekog trećeg, postala glavna urednica televizije. I počelo mi govori da je pređu na televiziju, ovo ono, ja sam glavno to odbio jer mi to bilo nekako antipatično, kao smrdilo na politiku, sport i te stvari koje me ne zanimaju. Međutim, kozmička tajnica se je napravila da u to vrijeme počnu lagano i propadati neke druge gaže, znaš, pisao sam za drvo znanja, modra lasta, i to ti je, i već sam tad u usvojio nogometnu filozofiju, ako dobiješ loptu da pucaš po golu, a ne pucaš po golu, onda ćeš dobiti gol. To je sto posto tako, ne znam zašto, ali je. I ja sam nekako okljevao i mislim si sprazno vjerja, ili puno vjerja, ovisno kako to zoveš, ajde dobro, javit ću s tom domagoju. I došao sam dolje do njega, nisam ni znao, nisam imao nikakvu ideju, ja nisam ništa o televiziji ni znao. Ja sam radio u obraznom dječjem programu Hrvatskog radija. I ja njemu nešto tam, ono, upoznam se i počnem nešto trkeljat. On veli veli, malo bi ti radio emisiju na rubu znanosti, ko bi se zvala. Ja, gledali, ja ne znam ništa o televiziji, nikak se spaju slova. Te, on ima to, naučiš, nego hoće malo pomlariti stvari i tako dalje. On u to vrijeme uveo dosta inovacija tih nekih, malo je napravio dosta tih popularno zanimljivih emisija u znanstvenom programu. I on je zamislio da svakog ponedjeljak u 11 idu emisije na izmince. Jedna emisija je bila o etici i bioetici, jedna je bila o prirodnim znanostima, jedna o društvenim i jedna na rubu znanosti. Ja sam rekao, pa može. I sada danas vidim zapravo, on mene nije poznavao, a nisam ni ja znao ništa o tome. Ali u stvari se to uklopilo, jer mislim da je Domagoj tražio prikladniju osobu da ne bi našao među tisuća ljudi, tako se to prirodno sklapa, makar je njihova ideja jasna je bila samo pomlađivanje ili tako nešto, jer sam u to vrijeme već čitao ja od uvijek svjetlost koja je izlazila 1998. Naravno, Homo X od Kašimatovića, holografskih svemi, razne knjige koje su izlazile i u stvari sam se tih 90-ih su me baš zanimale, ali na čitačkoj razini, s perspektive vlastite znatiželje. Kupovao sam sve te knjige o alternativnoj arheologiji, svijesti i tako dalje. I jednostavno sam imao pregled teme. Ja sam njima rekao, gledam, nemaš više deset, od deset tema u tom području. Odmah sam ih znao, znaš, NLO, Atlantida, opći potop, kriptozoologija. On je rekao, dosta je deset. Jednomjesečno mjesečno ide. Ok. I to je bila moja avantura dok sam radio na radio, koja da probam. Iduće godine emisija se nastavila i to su dva tjedna, što sam mislio da je potpuno nemoguće. Jer tad nije bilo tema. Ponavljam još jednom da je to vrijeme u kojem nema te tematike. Nema je. Zamislite da nema. Ni knjiga, ni ljudi, ni ništa. I onda se dogodilo da sam se sjetio tog Đuljana Marinkovića koji je bio u u Ene Loima i on mi je postao neka vrsta uradnika, ajmo reći, alter ega. I bio je danas godina u emisiji do 2013. Pa su do, tu tada je bilo vrijeme kad smo imali puno priloga, puno gosti u raznih i te emisije svakih mjesec dana su meni bili izuzetno stresne. Jer treba što ugoriti u 60 minuta, ovaj 5 minuta priča, ovaj 3, ovdje je prilog od 5-7, sve nagruvano. Kasnije sam opustio, nemaš ti toliko gostiju da bi ti tako radio stalno, a s druge strane i sve vremenom ideš sve više u dubinu, pa ti ne treba toliko sadržaja. Znači, imali smo emisiju o parapsihologiji, u njoj je bilo sve. Od ineko lagene, remote viewinga, svega. Kasnije smo radili odvojeni dvojni o svakoj temi. I tako je to počelo. Znači, jedan iz sinkroniciteta, rekao bih, nekakva sudbinska isto uh, predodređenost, jer u to vrijeme, uh, kako sam naradio, već radio dosta dugo, još u srednje škole sam počeo, baš sam osjetio jedno čak nekakvo zasićenje. To je ono vrijeme kad ti postane sve jako lako kad mi još i zalih u tema emisije, sve je beskonačno lako, a tebe obuzmi iznutra, to su mnogo ljudi usjetili. Ona je jedna dosada koja nije dosada, kao da ti je dosadno kao dokolica, nego nekako si se jednostavno zasitio, ali nisi tog svjestan. Ne znaš kud bi se okrenulo, nemaš ništa pametnije. I onda nakon godinu i pol dana sam ja prešao na televiziju, što bi značilo da je sa jednog stola prenesen papir na drugi, jer naravno Hrvatske radio i Hrvatska televizija su ista firma. I tako je počela emisija na rubu znanosti. I onda je te godine krenulo odjednom svaki tjedan. Što sam je opet mislio da je ne nemoguće. I onda sam jednostavno proširio spektar tema. Do sad sam bio onako usko na rubu znanosti, kriptozologija, a, an, ono, NLO i mjesec, ne znam, duhovi. A onda sam shvatio da može biti sve što ima neki sense of wonder, osjećaj začudnosti. Pa sam uveo i futurologiju, budućnost transporta, budućnost e, stanovanja, e, mistiku, neke duhovne ili etno priče počeli su dolaziti ljudi iz raznih dijelova svijeta u svojim odjećama obućeni kakvi jesu tamo negdje u Indiji ili drugdje. I nekako i svijet se u to vrijeme počeo otvarati tim temama, tako da je to jedna povratna sprega. Ti imaš teme koje idu prema van a svijet ima teme koje idu prema tebi. I tako. Kome htio slušati, od sam se žalio da nema više tema. To, mi je, to je osjećaj koji me od prati. Ali kad se gleda u natrag, naravno niko to ne vjeruje jer svi kažu ima puno tema, varaju se, jer nije tema što si čovjek zamisli da je tema tema znači u mom smislu, u mom riječniku, tema znači čovjek koji može iznijeti neku temu 50 minuta, a da ta tema bude dovoljno i čvrsta i dovoljno malo rubna, da ima neki sense of wonder. Ne mora biti baš izvan paradigme, ali može biti i ono, ono tipa Žil Verne, nešto tako. takve mi se zove malo onako revijskima. Hmm. Sad, eto, to ti je ta kratka priča, ili duga. <laughs> uh. Ajde da probamo kratko par par pojmova opisati. Jer čuo sam te da spominješ, evo recimo, idemo prvo uh, kratko opisati m, gledateljima, slušateljima šta je šta su to sinkroniciteti. Kako ti to definiraš uopće. Pa gled, Često, sinkr... pretpostavljam da ćeš ih spominjati kroz kroz naš razgovor, pa pa da da Pa gled, znaju sinkronicitet jedan pojam. misliš? Ja sinkronicitet je možda najvažniji pojam današnjeg vremena, po meni. Okay. A potpuno je jasno, ja se ponekad iznenadim kad vidim da neki još nisu čuli za taj pojam, jer čovjek se uglavnom kreće u svom krugu ljudi. mi smo svi u nekim balonima. Znaš kako ti internet izbaci ono što ti pratiš, tako je analogni internet, odnosno svijet, isto to radio. Pa si se mm -hmm. sretao sa svojim istom pa si u jednom trenutku mislio svi to sve znaju. Imaš svoje prijatelje, pričaš s njima, skupa se gradite i tako. Sam pojam sinkronicitet je u stvari nekad davno, kad sam radio misli recimo četvrte pete o sinkronicitetu, to je bio jedan uski pojam koji je bio vezan uz Karla Gustava Junga. I tad su bili neki mladi jungovci u emisiji. On je taj pom smislio još negdje 30-ih sa jednim fizičarem Volganom Paulim, jer su htjeli definirati jednu pojavu u ljudskom životu. Koja nije znanstvena, ona je subjektivna, ali je stvarna. I oni su rekli ovako, sinkronizitet je događaj koji krši uzročno posljedični slijed hmm. i ima značenja za ono kom se događa. Evo, daću primjer da bude jasnije. Vi ako imate neku situaciju i odjednom vidite imate te situacije ili sve što je vezano uz to, na tramvaju koji prolazi kraj vas, on je krenuo prije dva sata iz remize. Na zgradi, koja je tu stoji već mjesec dana. Na čovjeku koji je te sekunde skrenuo iza ugla. Znači, uzračno posljedično slijed igra igru. Sve se zbiva trenutno u vašom pažnji i ima značenje za vas. Znači, očigledno je da sinkronistet dovodi, kako je David Pitt u knjizi sinkronistet je rekao, sinkronistet je most između uma i materije. Znači, na neki način ono iznutra je povezano s onim vani, a u onom izvana se krije nešto što je važno za tebe unutra. Možda je tvoja sudbina. Jer obično iz kroz vanjske stvari nam dolaze prelomni događaj za sudbinu. Ne zato jer smo mi to zamislili i tako dalje. I onda se događalo da je taj sinkronistet bio relativno rijedak i neprimjetan. Ja to mogu pouzdano reći i to sam provjerio, a ne moram provjeravati, živio sam u istom svijetu koji svi drugi, nije to stvar velike filozofije, da nije bilo tih sinkronisteta tako puno ili uopće početkom 21. stoljeća. I u zadnjih 20 godina kao da je omekšala ta membrana između našeg uma i vanjskog svijeta. Danas kad nekom kažeš sinkronistet, svako ih doživljava i to ekstremne, to više nije nešto, to nije lako zaprepričat. Jer kad se tebi dogori sinkronicitet, on ima trenutno značenje za tebe, ali da bi ga ja tebi ispričao, moram ti ispričati šta mi znači ovaj čovjek, šta mi znači ova zgrada, šta mi znači ovaj događaj, zašto je to meni nekakva cijelina. I jednostavno su sinkroniciteti jačaju. I oni su ustvari stvari direktna suprotnost transhumanizmu. Jer uh, oni u stvari čovjeka sinhroniziraju sa svijetom. Ja mislim da je svijet sinhroniziran na puno načina. Dobar primjer sinhroniziteta je činjenica da recimo biljke i povrće svojim oblicima odgovaraju organima za koje su dobri. Kako je to moglo nastati teorijom evolucije da orah izgleda kao mozaka dobar i za mozak? Mrkva kao oko, dobre za oko. E, ne znam, bubrek kao grah i tako dalje. Ne? Znači, svijet je sinhronizirani nego što mi mislimo, ali mi nismo baš bili s njim sinhronizirani. I zato mislim da se sad radi na tom velikom odvlačenju pažnje u metaverzum i drugdje, jer sinkronistet dolazi samo kroz otvorenu, defokusiranu pažnju. Ti moraš hodat po ulici i gledat ni u šta. Da ti se počne događa događaj. Nećeš ništa vidjeti ako stalno boljiš u pametni telefon. I u 21. stoljeću taj sinkronistet i znanje o njemu je, rekao bih, napredovalo. su se knjige koje se bave iz raznih kutova sinkronistetom. Recimo, jedan talijan je napisao knjigu o deset vrsta sinkronisteta. Ima emisija na rubu znanosti, kasin se zove onda je izišla knjiga Beyond the Coincidence. Znači, to nisu sinkroniciteti koji su vezani u znak subjektivne, pa će neko reći što si ti umislio. Nego su to događaje stvarni koji su se događali, ono, tipa najpoznatiji koji uvijek spominjama, ima ih milijardu takvih, ali najkraće ono. Djevojčica Joe ispusti balon kad ima svoj rođendan i onda balon padne 100 km dalje u dvorište djevojčice koje slavi svoj 12. rođendan i zove se Joe Znači, takve stvari se događaju. I one nešto govore. Ali u našoj paradigmi odvojenosti od svijeta kao sinkronicitet je nekakav umišlje. Ja smatram da nije. I drugim rečima, uh, sinkronicitet na neki način, čak indirektno ako odem odmah i korak dalje, jer ipak je već 2023. Nije 1923. Sinkronicitet čak na neki način pokazuje da je život psihodelično iskustvo. Odnosno, jedan događaj u svijesti koji ima simbolično značenje za tebe, a drugo je zapravo sporedno. Ko je osjetio i doživio sinkronicitet, a danas je to većina ljudi, nepogrešivo će znati o čemu se radi već iz ovih popisa. Moram još reći da se nije umna konstrukcija. On ne dolazi kroz um, jer ti on dolazi na nepredviđene načine i ti prvo osjetiš neke osjećaj dežavija. Nešto se dogodi, šta znam, e, danas nema, sad će mi se promijeniti stvari, ne znam, više neću moći tada imati provu. U iste sekunde se dogodi još dva, dva, tri događaja i ti osjetiš dežavio, nešto se događa. I tek naknadno ideš spas događaja i onda vidiš da se tu nekakve stvari mijenjaju i tako dalje. Tako da je sinkronicitet jako jedna uzbudljiva stvar. Uvijek čovjeka napuni ushićenjem, uvijek mu pokaže zapravo da postoji neki dublji kozmički red koji on ne vidi, ali da se može dobro zabavljati ako se prebaci u modus promatrača i počne promatrati svijet i sebe u njemu, shvaćajući da na nekoj najdubljoj razini po, sve u redu. Kozmički red postoji, to ne znači da ćeš ti u životu samo uživati, jer nisi u život ni došao da bi uživao. Vjeruj mi da te neko stavi u raj, umrobi. Ne znam, zašto ne možda vic kada kak se zove, čovjek se završi u raju kad je umro. I predivno ono sve, krasno, kućice pitoresne, lijepe djevojke, žito, sunce, uživancija, ono sve, fenomenalno, ono živo, misli fenomenalno, čime ja se on zaslužuje i tako, tri tjedna, četiri, dva mjeseca, tri, naravno dosadimo, sve stalno isto. I zove on šefa, bože, bože, niko se ne javlja. Ajde da s drugom stranom, vraže, vraže, evo vraga, čuj, daj molim te dosadno me, daj molim te odvedimo taj svoj pakao po pizdeću ovdje kak je dosadno. On mi veli, ne razumijem, pa ti već jesi u paklu. <laughs> Tako da, kad ljudi razmišljaju kako bi se htjeli živjeti u stvari, dok rješavaju svoje probleme, već u stare sve riješiti, pa bi im preporučio da uživaju, da uživaju po putu, ako ja. mogu. Ja sam ti ovaj... Čuo sam za, za, za jedan termin koji se zove zakon dualnosti. Pretpostavljam da su ljudi ovaj, koji, koji prate isto čuli, možda bi ga mogli opisati kroz yin-yang, recimo. Ovaj filozofiju da zapravo recimo na, na, primjeru ako govorimo o fenomenu ovaj topline možemo reći da s jedne strane ekstrema ovaj, govorimo o hladnoći s druge strane govorimo o vrućini ne, nešto je vruće ili nešto je hladno ali tako? i tako postoje razno razni drugi fenomeni u prirodi od noći i dana, od muško žensko znači sve na nekakvim ovaj, sve, sve, u, tom, u toj dualnosti, je li tako? I zapravo jedna, od najzanimljivijih dualnosti kako se na to sebi interpretirao je zapravo misao i materija. Ja sam shvatio u svom životu da ovaj, sve što mi oko sebe vidimo kao nekakav proizvod ili neku materiju ili bilo šta drugo, što je proisteklo ovaj, zapravo iz, iz ljudskog djelovanja je zapravo došlo ovaj, iz, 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 iz misli sad da li je, da li je misa, ovaj u ljudskoj glavi mozgu ili negdje dalje to, ćeš, to ćemo možda i kasnije pričati o tome ali kroz, kroz ovo sam ti zapravo htio reći sad kako mi svi naš ljudi danas kad, kad odemo malo sad u, u mainstream ono ljudi teže nekakvom uspjehu ljudi teže ispunjenju ljudi postavljaju ciljeve i tako, tako, tako neke stvari ovaj kakav bi bio tvoj komentar recimo na to čovjek koji si postavlja ciljeve i sad teži nečemu u životu, kad bi to povezali sa konceptom slobodne volje i kad bi povezali sa konceptom kontroliranja okolnosti nekih stvari koje se nalaze oko nas, pa povezali sa sinkronicitetima koje ti spominješ, koliko je tu slobodne volje, koliko je tu mogućnosti kontrol, kontrole stvari koje se nalaze izvan nas, koliko je zapravo kontrole uopće nad samim sobom, samo kontrole, Kakav je tvoj komentar na sve to? Da li onda, je moguće to? Dotaknuo si nekoliko tema. Kao prvo, yes. čin se je da sve oko nas je prvo bilo misao o nečijoj glavi, pa je neko napravio ovu zgradu i ovaj stol. To je materialističko gledište još uvijek, gdje ti treba posrednik. Ja zamislim, pa rukama napravim. Međutim, mislim da misle, misle ima dublju stvarulačku razinu. Dakle, ja čak mislim da nije niko ni napravio ovaj stol. Nego, time što ga ti gledaš, on nastaje za tebe. To nije nekako spektakularno znanje svima koji su gledali, čitali Matrix. Evo ja sad kako opet prolazim kroz osnovnu školu u četvrtom razredu, u osnovnoj školi u prirodi i društvu, sve piše, samo ne pišu implikacije. Tamo za djecu je lijepo objašnjeno da osjetila uzimaju informacije, da se u mozgu stvara slika. Samo niko nije rekao djecu, djecu, što vam to zapravo znači? Da je vanjski svijet u vašoj glavi, u stvari. Tako da ta misla definitivno je stvaralačka. Imao sam jedan zanimljiv eksperiment sa jednim prijateljem koji mi je rekao da zamislim zid nasred sobe, pa će on doći sa nekakvim kao rašljama da vidi da li će se one okrenuti kad udare u zamišljeni zid. Doista je tako i bilo. Znači, stvari su već same misli. Zato kad nekog opsuješ, to je bacanje kletve, usmjerena namjera. Pa kad nekog opsuješ na križanju, ako jako ga zaista mrzeš u tom trenutku, možda mu možeš doista i naštetiti. E sad, u takvom svijetu gdje postoji komunikacija između onog iznutra i onog izvana, David Pitt je rekao, sinkronistet, most između uma i materije. Ali šta ako je materija samo prikaz u umu? Onda izlazimo iz ovog okvira dualnosti koji nama služi za život. Jer kako bi znao da je toplak nije hladno i tako dalje da smo jedna velika svijest i da nema dualnosti, šta bi mi? Ništa. I kako se zove u tom kontekstu, sad tu dolazi ovo drugo sasvim pitanje koje dolazi je 50. područje, to je pitanje slobodne volje. Ja sam tako u svojim nekim knjigama, jer negdje od 2010. čak i prije sam počeo pisati knjige svake tri godine, koje su reflektirale razumijevanje stvari koje meni dolazilo, pa sam ga testirao. Šta znam, David Dach kaže, nisu ovo vijesti, nego su ono vijesti, ovo su ti i ti ljudi koji rade to i to. Ja kasnije čitam domaće novine i vidim, aha, sve piše u novinama. Samo moram zamijeniti predznak. Isto tako s vremenom je kroz to, kroz to se došlo do teme e, psihodelije i toga, jer se odjednom ti shvaćaš čeka ako postoji struktura e, društva koja meni nešto radi, e, na čemu se temelji društvo. onda vidiš da se temelji na tvojim uvjerenjima u društvu. Granica postoji samo zato jer svi ljudi vjeruju da je tamo. Pa su zgradili kućicu, carinika postavili tako. Sva ta uvjerenja postoje u meni, znači ja bi se trebao krenuti samom sebi i svojim uvjerenjima. Ali sad je tu problem. Ko sam ja? Ko je taj koji ima te uvjerenja? To je to središte, mistično pitanje svih religija. Jer to je ono pitanje straha od smrti. Ko sam ja? Hoću li umriti ili preživljavam? E sad, ako ti sad za početak ne znaš tko si ti, onda za, za s druge strane, ako ustanoviš da si većinu stvari u životu jednostavno uvježbao i za svaki djelatnost u životu, hodanje, pričanje, pijanje vode ili sviranje gitare, ti si toliko vježbao da si stvorio mreže mozga. Te mreže mozga su autonomne. Ti kad hodaš ne razmišljaš o hodanju, tebe nema. Ti samo hodaš. Kad svira gitaru, neko i drži na telefonu ovako, to svira njegova mreža mozga. Na sličan način je čovjek uvježbao i ono što boli i ono što mrzi. Na sličan način je uvježbao da su mu cajke seljačke, a rok nije, makar iz kozmičke perspektive je to potpuno sve jedno. To samo vibracije zvuka. I tako, drugim riječima, kad ti s te perspektive pogledaš da te vode zadane mreže kroz dan, onda jasno vidiš da nemaš već na toj razini puno slobodne volje. Ali to je još uvijek mehanička razina. A što je sad sa, ako se zapitamo sa, za slobodnu volju, ako uzmemo onaj kontekst nekakav gdje ljudi često puta isto imaju takvu pogled na svijet, da čovjek se reinkarnira, da se rađaš u nekoj priči i da si si zabrao tu priču i mamu i tatu i okolnosti da bi nešto iskusio. U tom slučaju si Joker slobodna volja potrošio prije rođenja. A sad to moraš odraditi. Znaš ono, to ko štulić. ono, ovo će biti, ne znam, pjevač Azir, evo jesi. Ali sad to treba neko odraditi, sad neće stalo biti lijepo. Zato je on dobro rekao da čovjek ne može uživati kad radi ono što voli. <laughs> to je istina. E, a sad u konačnici se onda nameće jedno pitanje, ako ne znaš ko si, jako je ovo projekcija, i ako ti bitne stvari u životu dolaze izvana, ljudi koji ti rade prijelom, stignu izvana, ti misliš i slučajnost, šta bi bilo da nije došao, onda se nameće pitanje, da li uopće ako imaš sudbinu? Da li imaš slobodnu volju? I ja sam tako u toj knjizi Duhovni ratnik i beshrani kozmički orgazam koja je baš ovih ovaj dana vrlo popularna je temeljila na vizijama TSH Hvaske i tako dalje. Imao sjećam se sa psilocibinskim gljevama vrlo jasan odgovor na to. Čak sam ga i zapisao i danas ga se sjećam. Znači nije nikakva to umotvorina, nekakva fantazmagorija. Gdje se vidjelo da u stvari i ta ideja slobodne volje je nešto što je debelo pricijenjeno. Jer ljudi smatraju da imaju ideju slobodne volje, međutim ja kad pogledam svoje točke u životu, sve što mi se bitno dogovorilo je došlo zato je neki jasna ili neki doma koji je praktički nagovarao mimo moje volje. <laughs> znači, gdje je tu moja volja? Da je bila moja volja, znaš gdje bi tamo bio, 300 km dalje, znaš onako u trčanju i tako. E, tako da osobno mislim, e sad, ljudi se uplaše, kažu joj, ali čekaj, ako nemamo slobodnu volju, pa šta smo mi roboti? Ali radi se o tome da trebaš promijeniti pretpostavku u smislu života. Ako ti misliš da je smisao života tebi ostvariti cilj i da smišaš načine kako ćeš to napraviti. Onda se ti u jednom luciferijanskom principu ja mogu. Jer taj cilj tamo služi samo kao Mrkva. Mi svi ljudi znamo da se sve bitno događa po putu. Kad ostvariš cilj, to je to. Doživio se simbolično nekakav osjećaj uspjeha kao kad ostaviš cura, paš doživio simbolično osjećaj ljubavne patnje i tražiš novi cilj i ideš dalje. cilj moraš imati radi nekog životnog entuzijazma. To je zapravo smisao života, entuzijazam. Ali on doista nije bitan sam po sebi. Bitno je sve što se događa po putu. I sada u, toj u tom kontekstu naši ciljevi proizlaze iz naših okolnosti životnih i toga kakvi jesmo. To nismo birali. Sve što nas se dogodilo u životu nismo birali. Prostore u kojima živimo nismo mi izgradili. auto se vozimo u stvarima koje nismo mi napravili. A što je još bitnije od svega, kada ti pogledaš ako nemaš slobodnu volju, onda ljudi kažu šta ti onda živoš, šta si onda neki robot? E pa nisi. Zato jer ono što nas život čini našim životom jest naš doživljaj. Ti jednog dana kad umreš ništa nije bitno, ali dok si živ, si tužan jer si dobio otkaz, jer se bojiš da ćeš ostati gladan, jer ti cura ostavila, jer ovo je ono puno drama. Te drame su na neki način film našeg života, zato živimo. Kažu kinezi kada je kuća gotova, čovjek umire. To ti je to. I sad ću ja srediti savršen život i onda ću njemu danih 30 godina u status quo uživati. Nema toga. I bolje si to odmah prihvatiti jer si odmah spreman na promjenu, ne vežeš se na neki tvoj zamišljeni status koji će on proći. I u tom kontekstu kad se gleda slobodna volja, stvari postoje još kompliciranije, jer meni za život uopće ne treba slobodna volja. Meni je dovoljan za život iluzija slobodne volje. Znači, dolazi jedna situacija. I ja moram donijeti odluku u navodnicima. Međutim, ja odluku donosim na temelju brojnih faktora koje uopće ne poznajem. Kakav sam u tom trenutku, kakav sam po rođenju, karakterno, kakvi su bili mama i tata, kakav je taj čovjek, tisuće faktora koji na mene uopće ne utječu. A na meni je cijeli svijet na mojim leđima. Ono što ja u tom trenutku radim dok mislim da donosim odluku, zapravo donosim odluku koja je već donesena. Da imam računalo i da mogu izračunati sve parametre sebe samog u tom trenutku, vidio bi da ni jedna odluka drugačije nije mogla biti donesena. Na kraju krajeva to svako može sam provjeriti lako ako zamisli neku situaciju od prije 10-20 godina u mu se činilo da odlučuje. Sad kad pogledaš unatrag, shvaćaš da koliko god da si bio u dvojbama u muci u da je sve bilo na tvojim ramenima leđima ti shvaćaš gledajući sebe sa strane tada da nikad nisi mogao donijeti drukčiju odluku naš ono nikad nisi mogao ostati sa tom ženskom više jesi ti takav kakav je ona je takva ja samo se to tebi činilo ili nikad nisi mogao ne promijeniti posao jer ti je došao novi a stari ti je otpao i tako dalje ali što si ti imao ti si imao iluziju donošenja odluke i kroz tu iluziju dakle unutarnji doživljaj to je ono što je život ti si kroz iluziju slobodne volje imao osjećaj da donosiš odluku ali zapravo si kroz tu iluziju slobodne volje ti doživio sve bitno što trebaš doživjeti. Znači nisi ništa promijenio svoju sudbinu, no, apsolutno ništa, samo si odigrao. Ali si doživio veliku dramu. I u toj drami da paće si ponešto otkrio sebi, sebi, sebi samom. Drugim riječima, puno bi bolje milo reći da ne donosimo mi odluke, nego odluke donose nas. Postoje ljudi koji, ne znam, misle da su jako hrabri, čim je prva frka, počinju se noge tresti i pobjegnu i otkriju da su kukavice. Postoje neki drugi koji će te uvjeravati da su kukavice. Odjednom dođe neka situacija, odjednom on ostane. Znači, je li to bila njegova odluka, njegova slobodna volja? Ne, to su okolnosti bile na koje nije mogu zapravo utjecati, ni vanjske, ni unutarnje, ali on kroz tu svoju iluziju slobodne volje nešto otkrio. Tako da ako je e, stvarnost izvan prostorna i vremenska, ako je naš život samo doživlja linarni linarni prostorni i vremenski, ako se u njemu zbijevaju drame, onda bi da slobodna volja pokvarila plan. Međutim, nije ni bitna po meni, jer je bitno da mi mislimo da imamo slobodnu volju i da unutar nje doživljavamo drame i da pače, kalimo se, dokazujemo sami sebi, razočaravamo, sami sebi upoznajemo. Hmm. Tako ti izgleda moje viđenje slobodne volje i često put kad pričam to ljudima, onda oni kažu, aha, misliš, ljudi način ovako kažu. Oni vjeruju da postoji sudbina u bitnim točkama, ali između toga da postoji jako puno raspona slobodne volje. Ja uopće u to ne vjerujem. Ja mislim da čovjek ima slobodnu volju samo u toj mjeri u kojoj se može odrediti prema stvarima. Znači dođe ti događaj, on dođe. Sad se tvoja slobodna, i sve će biti kako će biti. Ti se jedno možeš odrediti da li to vidiš kao smisleno, kao nešto što te jača, jer sve u životu dolazi za tvoju korist, čak i ako je to najgore moguća tragedija. Zato jer nekakva cilj života je duševna alkemija, ne a ne ovo bivanje naše koje i ovako i onako umreš na kraju. Znači, unutarnje zgranja percepcije koju jedino nosiš u nematerijalnoj stvarnosti kad umreš sa sobom gdje to bilo, je ono što se računa. I na kraju krajeva kad svako pita, da, ali zašto bi se neko inkarnirao u život, pa onda, ne znam, doživio patnje, bio ranjen u Vijetnamu, bio u konc logoru, ja za to imam jedno vrlo jednostavno protupitanje. Pro Ljudi idu u Luna Park, kupe kartu za Hali Gali. Zlo im je, rigaju, u seru se svašta. Zašto su je kupili? E kad mi neko odgovori zašto je kupio kartu za Hali Gali, da mu sve to bude tako zlo i loše i da nešto doživi, e onda ćemo reći, e to ti je odgovor zašto si kupio kartu za život. Kužiš, i tako tako da ono ja sad, ti si postavio tih puno pitanja ovo je nekako najsežetije što sam mogao odgovoriti evo ja ću se malo samo daj ovaj, da re, ja malo prič. Ajde. popisi vode <laughs> ovaj, ne kažem kažem dosta sam ovaj sadržaj konzumirao u zadnje vrijeme kako sam se pripremao za ovaj intervju ovaj moram ti čestiti sad očito sad možete reći slobodna volja ili nije ili, ili to ti tako dano To je tvoja uloga ali sposobnost uh, komunikacije koju imaš, konstruiranja misli, povezivanja, razno raznih tematika za, okruži, za ovaj ideja je baš fantastična. Baš inspiracija si meni, meni u, u, u tom pogledu. Ja bih se referirao, u jednom trenutku si, smo, si spominjao, kako sam te ja pitao da li mi možemo postaviti cilj pa nekako imati samo ili tako dalje, ovaj pa, pa si zapravo pokušavao kroz odgovor pronaći uh, gdje, gdje leži smisao tako sam ja barem to shvatio uh, dobio sam jednu zanimljivu poruku od prijateljice za, za novu godinu koja mi je poslala onako neku slič, sličicu koju je našla na internetu i na sličici su um, panda i, i mali zmaj znaš ono piše sve na engleskom pa pita panda malog zmaja šta je bitnije ovaj put ili, ili destinacija ono kao put ili, ili cilj kao je, taj što se jako nas ovaj, puno pita, onda uh, je zapravo uh, mali zmaj odgovorio da je najbitnije društvo. Ne. Pa nije loš odgovor. Ne. Ali zapravo nije ni točan, jer put o kom pričamo, to je put na kojem si potpuno sam. Tu nema društva. To je jedno sve što ti doživljavaš i što ti nikom ne možeš zapravo to ni predočiti, ni opisati većinu toga. I taj put o kom pričamo je put tebe, tebe samog u Matrixu. Nema nikog. To ti primjer kad se rodio bio si sam, imao si podršku tu neku, neka mama te rodila i tako. A kak se zove, u ovoj priči društvo, u ovoj priči nema a, tako nekakve onako zadnje crte obrane na koju ćeš se izvući. Što se tiče kontrole o kojoj si priča malo prije, a to sam zaboravio spomenuti, to je naravno vezano u slobodnu volju. Pa iz očigledno ako postoje sudbine slobodna volja, da bi onda čovjek trebao odusati od kontrole. A što znači kontrola? U biti. Kontrola nije ništa drugo nego smišljanje scenarija koji se neće dogoditi. Volio bi evo da svi koji ovo gledaju, ovo gledaju, da sami sebe pitaju ko što sam ja sam sebe pitao. Da li se ikad i jedan scenarij odvio kako sam ja mislio da će se odbiti? Idem na neki razgovor, sve sam pripremio, šta ću ja reći, šta će čovjek odgovoriti. To kao u ratu, napraviš ratni plan, čim počne bitka, bacaš ga. Znači ti možeš jednostavno ostati otvoren, jer što god si ti kao scenarij zamislio i riješio sve te točke, na prvom zavoju scenarij ne ide u tom smjeru. I ti si izgubljen jer si htio imati kontrolu. Drugim rečima, jedni način da imaš uvjetno rečeno kontrolu nad stvarima je da odustaneš od kontrole. I da budeš spreman na to da se stvari, stvari stalno mijenjaju i da ti na njih reagiraš. To znači da si fokusiran, usredotočen iznutra i da ti ne odvlače pažu tvoje ideje. Jer kontrola je u stvari ideja umu kako će stvari biti i kako ti se moraš osigurati da one takve budu ili ne bude. S obzirom da su one izvan tvog domašaja, uzelo ti trud. Ja uopće to mislim, problem većine ljudi danas, i, na, i mene isto i svih, je to što u nama postoji kontrol freak. Htjeli, ne htjeli, naš um stvara projekcije, naravno. Ono, moram ovo, moram ono, auto mi se pokvario, tad idem na put i tako dalje. Ali u konačnici, ako se čovjek pre, pre, prepusti sinkronicitetima, ono što sam ja nazvao kozmička tajnica, to je zapravo ni sinkroniciteta, vidjet će da mu se dan slaže sam po sebi, da se apsolutno nevjerojatne stvari događaju, neke otpadaju, ali ti moraš biti spreman odmah od usada od svojih ideja i odjednom se stvari do, do, dogovaraju u sat vremena, u pola sata, naš ono slažu kao na traci. Ja to stalno doživljavam i zbog toga sam na neki način se i malo opustio. Jer kada ti vidiš da postoji dublji kozmički red, onda se ti prebacuješ iz nekog aktivnog tipa, aktivista koji sad tu djeluje, mora se osigurati, mora ovo, mora ono, u promatrače. I onda jednostavno gledaš koja se obrata otvorena, koji dan, koja nisu. Znaš ono, ja mogu dogovoriti Tenis. I onda me 15 minuta prije toga nazovu ljudi i kažu mi došli su, ne znam, kutije, knjige u kutijama, njih 30 komada. Odjednom ja, ja mogu reći, ao, sad se su mi tenis, viš zašto mi se nisu javili. I mogu reći, čekaj, čekaj, ovo je bilo jedino slobodno prije podne i najbolje vrijeme za istovarivanje knjiga ikad. Sad ili nikad je praktički. To što sam ja mislio da će biti tenis, who cares? I nakon toga, ako ti kreneš tim putem sinkroniciteta, vidjet ćeš da se vrata samo otvaraju. Kako završi jedna stvar, neki drugi čovjek koji opet čeka šta je dan bilo kada da te nazove, evo njega, halo, sad sam tu, taman sam gotov. I tako se to stalno događa. I to je onda jedan osjećaj dubljeg reda, vrlo je zapravo uzbudljivo doživljava te sinkronicitete, pogotovo kada prihvatiš da ti oni diktiraju život, da nisu oni samo nekakva zanimljiva pojava usput, nego da su oni u biti samih stvari. I onda, naravno, ne znaš šta će dalje biti. Ali isto vremeno imaš drugačiji odnos prema stvarima, manje razmišljaš. Evo, jako dobar primjer je ova predstava Pizza s Krešom koju je dan radim s Robertom Kurbašom. On mi je došao u 11. mjesecu 2021. Nikad vidio čovjeka. I pitam da li bi ja radio s njim predstavu, čini mi se da to ima smisla u kao tema i tako dalje. Pita mene koji sam ono, smatrala sam nula od glumca, nikakav, nikakav. Ja to je to i dalje mislim. I svi koji <laughs> su sa mnom družili, svi su to isto, isto znali. Međutim, ja sam rekao da, jer kužiš, ne bi mi tako nešto došlo na put, još sam mu rekao da će predstaviti veliki uspjeh. A još nije bio nijedan redak napisan. Zato jer se ne bi događala. I onda sam kasnije, jer sam se prepustio tome, jer sam bez razmišljanja rekao da u konačnici ti je odgovor da ili ne. Ja mogu sad ići doma i razmišljati o raznim uh, glasovima za ili protiv. Uh, ovo ne znam, da li ću imati vremena, ovo ono. Međutim, ja ne mogu to znati dok ne napravim. Znači, jedini način da, to na, da, da kažem da. Kažem da kao u onom filmu Yes men. To je dobra formula, Yes men. Mi često put kažemo ne, pa nam je poslije žao. I šta se dogodilo? A stvari su se počele događati. Uskočio sam i bilo jako lijepo. I, i na kraju si sam shvatio i druge smisle. Odjednom sam vidio, aha, ta predstava, od sam vidio, aha, gluma je kao psihodelija. Tu se pitaš kako, kako, je biti neko drugi. Prava psihodelija je kad uđeš ko si ti sam. I onda sam vidio te ritmove u životu. Pet godina psihodelici, pet godina tečevi pomnosti, pet godina sad naravno se glume, i onda na neki način čak i znam za pet godina šta će se događati. Ja recimo na krajevima tih ciklusa, velim ljudima sad će biti umiranja, sad će biti bankrota. I to se i događa, samo ne znam ko. I što, I što, onda se zbiva? Kako znam da je to dio priče, ne uznemiriš se. I onda odjednom, po mojoj krivulji, ja sad će biti vrlo uspješno, jer takva je krivulja. I bude vrlo uspješno. Al se time ne zanosiš. Jer što god si zaradio dok je bilo uspješno, sve ćeš izgubiti za par godina kada ciklus završava jedan i počinje drugi. Jer taj novac i kuće i sve to ne služe nama za ono što bi mi misli, da se osiguramo i da nam bude udobnije. Oni služe kao sredstvo doživljavanja stvari. Jednom ti dolazi pa imaš osjećaj kako mi ide, drugi put ti ne dolazi pa imaš osjećaj kako mi ne ide. Možeš biti zbog jednog a zbog drugog zabrinut. Ali ako ne vjeruješ u slobodnu volju, a vjeruješ u životni algoritam neki kozmički, onda ti ostaje samo da se opustiš i da vidiš kako će biti. <kuh> Ajde da probamo ovako. Što, ovo nije bilo dobro? Pa iz kojeg još kuda? Ovo je bilo fantastično. Kad se rekao, ajde da probamo ovako. Znaš kao čekaj. gospodine, kao, uđak je tu sjedi, ajde probamo ovako, ovo niste shvatili. To je tvoja percepcija. Ajde, imaš pravo. Ok. Ovaj, htio sam kroz jednu analogiju možda video igara. Da li analogiju ili analogiju? Analogija. Sa dva l ili s Ana. Okej, Ana, žensko ime. Ok. ovaj, da li si upoznan sa, sa, terminom NPC ovaj, u svijetu igrica, znači to ti je non-playable character. Jesam, ali znači, još puno bolje znam znaš... tu kraticu pa malo na cijena. Ja uglavnom tako <laughs> da, Uglavnom tražim MPC za knjige. Ne. A NPC? MPC, malo A ovo je, prodena cijena. ovo je NPC, ovo je znam, uh, sam knjigu od ovog čovjeka koji je napisao knjigu Virtualna stvarnost, ovaj inženjer ne mogu se zove. On se upravo bavio tim ključnim pitanjima. Da li smo mi playing characters ili non-playing characters? Upravo, sad, ajde, molim te, pokušaj kroz ovo moje, moje pitanje i ono, ja ću pokušati skrećati svoj, sam svoj ić, kako kažu amerikanci i englezi. Ovaj, gdje tu, kako da pronađem balans uopće u, u, u svemu tome? Recimo, ljudi koji, koji prate ovaj podcast zna, znaju da često ja znam reći da je balans ovaj, nekakav pojam oko kojeg se ja najviše patim sad. Idemo to pokušati, onda, onda malo razglavati o balansu kroz, kroz ovu prizmu. Znači, NPC, non-playable character, Znači ako ste ikad ljudi igrali igrice znači vi ste uglavnom u igrici onaj glavni lik jel li tako vi kao mi upravljamo s njim ovaj um, a onda oko, oko nas recimo možda najbolji primjer igrice onaj GTA ne znam jesi ikad čuo za tu igricu Grand Theft Gle, Auto. Gle jesam nekad ja sam sa Doomom i Quakeom završio 90. Eto. Tako da ali osim animacije znači, imaš, sve imaš, bilo imaš glavnog lika no, i sad oko njega tamo kolka. šeću neki lijevi deset i je tamo zapio pa ono jadan se nabio u zgradu sam sam sasvom tamo ovaj priču, ne znaš ništa radi. A takav je zapravo i naš život, ti imaš osjećaj da si ti taj glavni lik ove te igrice i oko tebe Prošičeš ćeš trgom bana i lači odeš gore nad kalću, ono vidiš ljudi oko tebe šeću, piju, piju, tuđi kran, avatar. Pričaju, tuđi avatar i baš te briga što oni, oni pričaju, šta rade dok se ne, ne susretnu s tobom, jel? I sa tvojim planom i sa tvojim idejom ovaj gdje je onda tu balans ono ti si rekao da mislim kad si opisivao ovo ja sam se osjećao ono znaš neko olakšanje ono kao kao znaš neću kontrolirat ništa baš je lijepo tako ali daj ka, kako ti pronađeš balans onda da li ipak bude tu nekog stremljenja kod tebe ili, ili ono totalna prepuštenost ja nemam nikakav plan nikakvu viziju dana svog Gle, e, ničega gdje je balans kao prvo ljudi smo prema tomu uvijek imamo neke ideje kao drugo ti si sad postavio pitanje u kojoj ti podrazumijevaš da si ti playing karakter, a da su ovi ovaj okolo non-playing karakter. Ali ključno pitanje živote da li si ti non-playing karakter. Razumiš? Ti čovjek za sebe se treba pitati čekaj, jesam li ja avatar ili stvarno postojim? Jer ako mi uzmemo u obzir da postoje ljudi kao bića u tom Matrixu i da su oni neka forma u kojoj se učitava duša, kako se kaže. Zašto bi se samo duša mogla učitati? Može se može učitati neki računalo, neko i tako dalje. Na kraju krajeva u, bliskoj budućnosti u metaverzumu kad dođe. Taj metaverzum će imati sa naočalama ćeš moći na ulici gledati likove iz metaverzuma koji u stvari ne postoje. Kao što si mogu one igrice, one ne znam, pokemone gledati tamo kre stabla ako si ga gledao na mobitelu. Znači to će biti ozbiljno pitanje da li ti na ulici srećeš umjetnu inteligenciju u nekom obliku ili samog sebe. Ali ključno pitanje je li ti, kako bi ja vam rekao, digitalno biće. I taj čovjek je pisao u knjizi i rekao da je to jako teško razlučiti. Jer non-playing character, šta on za sebe zna i misli? Zato smo pričali o sudbini. Ako imam sudbinu, jesam ja non-playing karakter? Ili playing karakter? Ja uopće mislim da ta dvojba je opet vezana uz pretpostavku da dijelujem u svijetu i da tu nešto radim. A mislim da je relativno lako razlučiti ako vidiš, da, uh, ako se prebaciš na razinu doživljaja. Znači, mi pričamo ovdje o playing ili non-playing karakterima, ali pričamo o, o prije svega o nečem nematerijalnom. Ko je taj ja? Nije to onaj ni u igrici, to nije onaj koji ima onu ruku, nogu, onu sjekeru. Znači, jesi li ti uopće zaista živ i da nisi živ, da li bi znao da nisi? I da li ima nekog da to ne zna? Svako naravno za sebe sigurno, ma ne, to sam posto ja, vidi me, boli me, osjeća me i tako dalje. Ne? Dakle, nije to, ova tvoje pitanje je samo površinsko pitanje. Ono pretpostavlja da si ti taj, a svi su drugi za tebi, samo non-playing, kako se to kaže, NPC. Ima... NPC, non da. Međutim, možda si i ti jedan od njih. Šta ti znaš o onom quake ili Lumo kad ulazi ono čudovište šta ono misli o sebi? Da li ono isto misli, ček, jesam ja neko i nisam? Što se tiče ovog prepuštanja ravnoteže, pa davno je rečeno, mislim na Delfima, da je pisalo spozna samog sebe, sjeti se da si smrtan i nađi pravu mjeru stvari. I to su tri upute za život koji nakon par tisuća godina su jako dobre. Znači, što se sad zbijeva? Da, ja imam ideju, ali imaš jednu igru koja se zove prisjeti se. Znači, ti svako malo sebe moraš prisjetiti. Ja idem u plan žustro ono, moram tamo, odjednom tu nešto sreći. Ja u tom trenutku nisam svjestan da je ovo bitno, a da, a da, ono nije bitno. Međutim, ako ja vježbam dovoljno puta, čekaj malo, prisjeti se. Prisjeti se da stvari možda drugačije stoje. Prisjeti se da si možda ovog treba sresti. Prisjeti se da možda nisi tamo treba steći. Prisjeti se sinkroniciteta. Prisjeti se sudbine. Prisjeti se bilo čega. Onda u tom trenutku ti možeš na sebe u jednoj sekundi dok te obuzme takav osjećaj malo isključiti i napraviti jedan vremenski rekao bih odmak između akcije i reakcije. I tu se krije ta mjera stvari. Znači, dolazi čovjek ti jako žuriš. Evo, ću, izmislit ću banalni primjer koji se sto podogodio svima i meni. Ti sad ideš nešto obavit Na kompjuter sprintati ili tamo montažu i naravno to je tvoj cilj. I ti užurbano hodaš, pićeš, pičeš, u Tako užurbano hodaš da kao da je jedan ispred tebe kojeg ne možeš stići i neko te sretne. E, trebam te objeliti. Ja ne mogu sad sažurim ovo ono, a ipak ostriješ s njim pričati. I dok pričaš s njim, sad se treseš. Da, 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 ja sam bio tu. Ne, ne, ne moram se ovo. I odlaziš po stresom. <laughs> Sve si odradio i napatio si se. I onda poslije se sjetiš, misliš, čovječe, pa ja sam to su baš trebao stres dva za pet dana. Neka se tri osobe nađu oko tebe koje ti nemriš mjesecima ih skupi na hrpi. Odjednom su tu. I sad se samo trebaš prisjetiti da to primijetiš. Znači kad dođe to, aha, sad je ovo na redu. U redu onda ćeš shvatiti da nećeš zapravo nigdje ni zakasniti, to si ti sebi zapiknuo da moraš sad u minutu stići, a ne za tri minute. I na neki način, kak se zove, to bi bila eventualno ta mjera, bi se svodila na mjeru toga koliko se ti u stvari i živciraš i stresiraš. To je ta mjera u konačnici, jer ljudi su ipak vrhunski sebičnjaci, nisu dovoljni sebičnjaci koliko bi trebali biti, ne mare baš za sebe, što je šteta, ali ipak kad bi shvatili što je dobro za njih, onda bi se mogli tome i prilagoriti. Ali se trebaš prisjetiti. Aha, čekaj, sad pričam s ovim čovjekom to je važno, draga je osoba, to mi ispunjava život, a ovo ću već stići. Ako se uspiješ prisjetiti takvih stvari u trenutku dok se događaju, znači, to ti je ona sekunda kada ti neko uđe ispred tebe autom na križanju. U ovo. I koja je prva reakcija? Da sad ne izgovaram sofke, jer što radi? E, reptilski mozak, r kompleks radi za tebe. Neko ti je ušao i ukro ti je teritorij. I ti odmah napadaš. Međutim, ako pustiš sekundu, daješ priliku da kordeks proradi. I odjednom si pomišljaš, čekaj malo, pa šta se ja živciram? Ovaj čovjek će tamo biti ispred mene na križanju, još će mu se smijati onako straga, jer me preteknu i onda stoji ispred mene. I ja sam to jučer napravio. A isto mi se žurilo zapravo i nije. Znači, odjednom ti se značenje svega što si doživio potpuno mijenja. A svijet je samo u značinu kojemu ti pridaješ. Niko ti niti mrzi, niti voli, ni ništa. Većinu vremena, meni je dosta dugo vremena trebalo, to sam vježbao jedno, u zadnjih godinu da sam već u vježbu, da se sjetim da niko ne misli na mene. Znaš, ja mi svi stalno mislimo da, nam, da nas svijet gleda. Gleda nas šef, gleda nas kamere, gleda nas obitelj, gleda nas djeca. Svi nas gledaju, mi stvarno moramo. I odjednom, čekaj, evo je recimo sada. Sada je recimo neko doba i neko doba dana. Osim tebe, vjerojatno ove sekunde niko ne misli na mene. to je fenomena. I kad sam to shvatio, kad sam niko ne misli na mene. čovječe mogu šta hoću. Tako da, sveti se, sveti to u stvari mindfuck. Znaš, ljudi misle da ih gleda Bog. Ne gleda još gore. Gledaju samog sebe, a sebi ne mogu lagati. Jer šta ja mogu sebi reći, joj, htio sam biti pošten, ali sam prevario čovjeka, kad ja sam znam da sam ga htio prevariti, recimo. Znači, ne možeš lagati sebi. Zato je to još izaznutija stvar. To je zapravo istinska religioznost, suočenje sa samim sobom, odnosno opće pitanje ko si ti. Znači, duboko mistično pitanje koje danas već ima i ozbiljne paradigmatske osnove u znanosti. Ajde da pitam onda sljedeće. Uh jedna moja poznanica ona mi u jednom trenutku rekla da znaš onu poznatu svi putevi vode u rim ali tako a to je rekla u tom kontekstu ovaj, izmenjenih stanja svijesti znači do izmenjenog stanja svijesti možemo doći na razno, na razno razne načine ali tako, spomenuo si halucinogene gljive, tako, spomenio si a, kroz ovu svoju knjigu, sp spomenio ajuaska ceremonije, ovaj, čak neko može doći u izmenjeno stanje svijesti kroz neke Moš. jednostavnije droge, kao što su alkohol, kao što je... Ča, kao što to je... da, ali, ali ovo što pričamo, pričamo ipak o nečem drugom, pričamo o micanju samog tebe sa volana, a to se još može okay. postići holotropskim disanjem, Jasno. rasnim vrstama meditacija, sportaši to postižu kad uđu u zonu, i post i tako dalje. E, pa ajde, ajde, ajde kroz, kroz te ne znam kako bi ih nazvao aktivnosti ili discipline ovaj načine ajde, ajde, ajde da probamo kroz, kroz njih onda otpakirati to pitanje tko sam ja. Znači do sad smo se u razgovoru držali te teme nas kao individua jel tako i kontrole malo smo se dotakli te oko, o, okoline naše idemo nastaviti još ovaj s ovim pa ćemo preći onda na okolinu i na sve ono što se nalazi ovaj, oko nas e, tko si ti ali kroz tu prizmu recimo šta si ti naučio kroz, kroz ovaj rad e, sa, sa supstancama e, u izmijenjenim stanjima svijesti Možda si nešto ovaj, i drugačije probao, možda holotropsko disanje, ovo isto koje si spomenuo, i post ili taj, o, ta, To pitanje psihodeličkog stanja svijesti za početak ga možemo odvojiti od samih psihodelika, jer postoji drugi načini i metode. To je način kako ti sam sa sobom pričaš na simboličan način. I sinkroniciteti su, su dio psihodelije također. Ali ono što se e, tu u ovom pitanju spominja tko sam ja, to je, u stvari služi samo za vježbu. Jer ti ne možeš definirati tko sam ja. Ali ti to može koristiti da sebe izmjestiš od onog ja koji nisi. Znači, jako me strah što sljedeći mjesec ću zaraditi manje nego ovaj mjesec. Ok. Koga je strah? Mene je strah. Ja se bojim. A ko sam ja? I onda ti u pokušaju da otkriš ko si ti. Gdje sam ja? Pa gledaš, nigdje nisi. Što sam ja? Još teže pitanje. Još teže. Gdje sam ja? Super teško pitanje. Ti odjednom zapravo kroz spoznaju da ne možeš samog sebe spoznat, se možeš na neki način, ali se to trebaš stalno prisjećat, oslobađat od vanjskih stega. Znači, ko sam ja, ne znam. I niko to ne zna. Mi možemo teoretizirati, možemo dati još jednu mentalnu sliku. Pa reći, kako je rekao David Aik u knjizi Beskrana ljubav je jedina istina, sve ostalo je iluzija. Neki to zovu beskrana ljubav, neki to zovu veliko jedno. Mi smo izgubljeni u značenjima, u pojmovima, u prijevodu. Nekom ljubav znači ljubav prema curi, prema djetetu. Niko zapravo ne može zamisliti ljubav bez objekta. Zamisliti da imaš ljubav bez objekta. E takva ti je božanska ljubav. Znači ljubav a... <laughs> bez objekta. Znači ako te slučajno i voli, to nije zbog tebe. Nego samo zato jer je to narav. Kao pas. Znači ono, pas te voli ne zato jer si ti posebno dobar. On će voliti bilo kojeg svog vlasnika jednem, jednakim intenzitetom. Jer je on ljubav. I Pop rekao, pas, moj pas je bio stroj za ljubav. E to ti je ta bez koncepata ljubavi. u ljudskom životu ljubav je uvijek povezana sa strahom. Sve što voliš, za to se i bojiš. A sad zamisli da se ne moraš bojati. To je za nas nezamislivo. I tako da u tom kontekstu pitanje ko sam ja i središnje pitanje religija svih. To je središnje pitanje transhumanizma. To je pitanje zapravo svakog čovjeka, jer upravo taj nesporazum. Ja sam recimo na ovim uh, vizijama često puta a kasnije bez njih u, uglavnom se dođe do toga da postoje dvojca tebe. Ne trojica, ne, dobro, kod nekih ljudi postoji desetorica, a i mi sami imamo osjećaj da nas nekad ima <laughs> nekoliko, ali pustimo ta neuravnotežena stanja, nego pogledamo ovo normalno neuravnoteženo stanje koje je život, isto je neuravnoteženo. Ti u stvari doživiš simbolično, bar sam ja tako, ne mora tako svatko, ono što se uglavnom u životu događa. Znači, ima jedan koji kao doživljava i koprca se njemu je sve drama gubim, pobjeđujem, uspio sam, nisam jesmo, stigo sam, sad sam sretan jer sam napravio emisiju, sad sam tužan jer mi neko otkazao. A cijelo to vrijeme postoji jedan drugi koji to skoro nezainteresirano promatra. Uvjetno rečeno, to je taj naš pravi ja. Mi njega nismo svjesni u ovom životu, što je paradoksalno, jer mi u stvari, on je taj koji gleda kroz naše oči. Znači, mi smo zaboravili samog sebe. To je to. Zato da je David Dijk dobro napravio knjigu Remember who you are. I sad, što, kako se opet sjetiti samog sebe? Pa tako da se vježbaš i podsjećaš se šta sve nisi. To ti je posao za cijeli život. To ti je posao za više života ako hoćemo. naš znači ono, ne? Odvoj sebe od onog što nisi. I nema tu odgovore. Ja sam jednom svom prijatelju koji je tako imao puno briga rekao pa daj vježbaj to malo to. Ko sam ja gdje sam ja ono kao, i oni meni nakon mjesec dana došli kao, znaš šta, vježam ono svaki dan, još nisam uvijek uspio shvatiti ko sam ja, ali sad sam stisnuo mislim da sam na pragu, ali, <laughs> ali to ne služi, da to ne možeš otkriti, to samo služi kao metoda da ti zapravo vidiš, to te u jedno čudno stanje, ne moraš uzeti psihodelik. Samo se zapitaj, ko sam ja? U noge, ruke, popipaš, nisam ja to kad ih doživljavam. Ko gleda kroz oči? I najbolji što s koje sam jednom vidio, to jedan, ne znam li to bilo u jednoj knjizi ili je to neki slikar rekao. Znači, njega je inspirirao svakako slikar, jedan koji je radio autoportret. Ali radio autoportret ne u ogledalu, nego ovako kako samog sebe vidi. Znači, e, eh, i šta je na crto? Na crto čovjeka bez glave. I ovaj čovjek koji je to uzeo, koji se tim bavio, rekao, vidite, mi moramo prvo shvatiti da smo mi ljudi bez glave. Onda tek možemo ići dalje. A kako smo bez glave? Pa evo, ja sam duboko uvjeren da ti imaš glavu. Ja fakat je vidim. Ali ajde pogledaj svoju glavu. Ajde probaj vidjeti svoju glavu. Či realno govoreći, ništa ne vidim. Ona kao popipam, ali ovo što pipam, pa to bi mogo biti neki tepih sa nekom dlakom. Naš ono, i ti kad sebe pogledaš, evo to ti dobra vježba, pogledaš se, čovjek, ja sam čovjek bez glave. Znači, ova ideja da se tu nalazi naša koža i to, evo recimo, ove sekunde moji prsti uzimaju te impulse i u mojoj glavi stvaraju opip nečeg. Ali realno govoreći, ovaj opip se ne razlikuje puno od ovog opipa ili onog. Znači, iskustvo je indirektno. Ali mi smo vizualno bit to naše glavno osjetilo. Onda uh, sluh, pa onda tek njuh, opip, okus i tako dalje. Evo, ja svakog izazivam da pokuša otkriti svoju glavu. Ja sam siguran da kad ljudi shvate konačno da, su, da oni nemaju glavu, pa, o čem ti onda pričaš? <laughs> Čekaj, ja sam inženjer. Kako kad nemaš glavu? A ja sam užao, ali gdje ti je glava? Pa nema glave, ja koliko vidim nema je. Onda kažu ljudi u ogledalu. A e, u ogledalu. A lako je tako. Znaš, a možda i nije. naš mi možemo danas imati virtualne prikaze. Mm -hmm. Kako god je bila, pričamo o direktnom iskustvu. Mm -hmm. Znači, mi nemamo direktno vizualno iskustvo svoje glave. I čim napraviš taj twist u percepciji, stvari već postaju čudne. A kad postaju čudne, neshvatljivi, kad ti um trokira, naš ono, e, onda si na pravom putu. Znaš kad se um skrši, kako, to su sve tehnike kako um koristiti protiv samog, nje, samog sebe. Jer kuš, um je dobar alat, ali e, nije pod našom kontrolom jer ja više ne razmišljamo o tome. Tako da evo, izazivam čovjeka, nek, naš ono, prva trojica koja imaju glavu, ne se jave kuš, ali ne mogu nam dokazati da je imaju, jer ne može ući u njihovu glavu. Neko ko ima duži glave ja nos, ko ima duži A nos, mi... možda vidi nos. E pa, o tom se radi, vidimo ovako, znaš. od glave cijele su ovako, možda i znaš, malo nos. i znaš kako ti sad izgleda? Za nije neobičan osjećaj kad shvatiš da nemaš glavu. Uh -huh. Znači, imaš percepciju onog što zapravo jesi, da si nekako uh -huh. bestjelesno polje. Uh -huh. E to su ti trikovi koji prije svega u ovom životu služe za zeznu tum, a ne da bi ti doista odjednom hodeo po ovom svijetu bez tijela. Znaš koji je sad guru? Si čuo za njega? Sad najveća prevara na svijetu svih vremena. On. Sad guru? Je. Pa to, to odmah vidiš. Pa ček. Znači. Da li mu su mu sponzori svjetski ekonomski forum? Uh -huh. Jesu, najveći zlikovci na svijetu. Uh -huh. Da li, kak se zove, govori bez ikakvog nuđenja rješenja. Pazi, on govori najveći problem zemlje je tlo. U isto vrijeme Bill Gates kupuje tlo na zemlji. To znači da oni žele zapravo kroz njega na svoj stari način, ne uzit ćemo prosvjetljenog jedinica. Pazi, evropljani su uvijek spremni pušiti foru o prosvjetljenom istočnjaku. I sad dolazi čovjek koji je instruiran i ti kad pogledaš njegove materijale, ti ćeš vidjeti da on nigdje ne spominje rješenje za tlo. A ako pogledaš emisiju na rubu znanosti sa Aleksom Podolinskim, pionirom biodinamike, ti ćeš samo vidjeti da on dao rješenje za tlo. Stvaranje humusa. Točno se zna kako se to radi. Znači, on ne daje rješenja instruiraju ga oni isti svjetski ekonomski forum koji će ga onda prihvatiti vidite kako smo mi demokrati mi čak prihvaćamo indijske mudrace to ste oduvijek htjeli da bi se stvorila nekakva vrsta središnje kontrole nad tlom da bi se naravno na tom tlu radio kelj špinat koji u sebi ima svaki proteine jer kad neće na žilu onda će usta jel se radi o stvarno pametne krvi znači kak se zove i onda sad imate priču ja sam malo gledao imate priču čovjeka koji ono kad ga pita, stvarno se ljudi nasmije kakva je biti života ha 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 ti si glup ha, ha. ne stari daj ti nešto odgovori to je kao nekakva, kao da su uzeli model Oša, naš neki mar, PR market, i od toga imaš jedna stvar. Ljudi pravi godinama stižu do ljudi, Hiratan Manek, David Dijk. Od čovjeka, evo sve svjetske zvijezde pjevaju za njega. I tu kad je dolazio, šta ga jedno zanima? Rič. Nema veze li to Severinin Rič, koji nema veze s tematikom, nego samo da je milijun ljudi bilo kojih. Zašto? Tko je, do, je dolazio tu? Pa kao u Ljubljanu kad je dolazio. Tko? Sad guru. Aha, bio u Ljubljani, no. ne znam. Rič. se do Rič. Šta Rič? Pa čekaj, valjda ti je važno da može neko shvatiti, a ne samo masno. Onda, onda kak se zove nema više on svoje sljedbenike. Ne, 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 ne. To su volonteri. Znaš, drugim riječima čista prevara. Ali ono, od samog početka i to ti kad znaš elemente kako svijet funkcionira, tebi je dovoljno ako neko, nešto svjetski ekonomski forum promovira. To je njihova točka. A dalje se lako uklapa. Ja pogledam, mislim si, aha, da li ima šta ja gledam temu kroz podatke? I vidim, joj, zemlje, opasnosti, tlo se nosi, eluska erozija, sve sad to slažem. A rješenje koje Nema rješenja. Zato jer je rješenje će smisliti svjetske ekonomske forum Ljudi, vidite kako ste svi loše ponašali prema zemlji. To je uvijek ta ista fora, kao ljudi su krivi za sve, a ne korporacije. Sad ćemo, oni su smislili zelenu revoluciju, nismo mi. A sad ćemo mi staviti zemlju pod kontrolu svu za reprosvodnje hrane jer vi niste dobri. A u tome ti pomaže sve. Kao što ona, ona mala zastrašujuća djevojčica Greta Thunberg izigrava nekakvog borca. Ona, ona je Opozicija diktaturi zahtjevajući još veću diktaturu. To ti je absurd. To ti je kod imaš u trećem rajhu mladu opozicionarku protiv Hitlera koja zahtjeva da Hitler bude ekstremniji. To ti takva prevara. I tako ti ti ljudi farbaju ljude sa svih mogućih načina. A onda ljudi na ivci uvijek puše tu. A tu priču sa mudrim istočnjakom. Eh? A pritom evropljani su na toliko načina i sami sebi dostatni i čak i superiorniji od tih pričica im doprodaju ti ljudi i onda se iznenade kad vide da ih hoće iskoristiti. A u ovom slučaju se radi o čistoj konstrukciji. Znači ono, ja sam to siguran, znaš koliko sam siguran? Jedan kroz jedan, kako ljudi kažu. Jer je formula elementarno jednostavna. E, evo ga, kroz, kroz sad guruva nekako dolazimo do ove moje sljedeće Ne znam teme. kako si uopće zvuku takvu marginalnu pojavu sad. Zašto Nije si uopće to marginalna, čekaj, sad, će, Nije. sad ćemo, nastaviti dalje. Ja, ovo ovaj je bio sinkronicitet, meni je došlo onako ko na vole, mm. znaš. O, ovaj, uh, pošto si spomenuo i Gretu Thunberg, jel tako, tako ime i prezime, Ovaj, najuglanija osoba 2022. godine, onako kao jedan neki društveni, socijalni eksperiment ili fenomen, uh, Andrew Tate, jesi čuo za njega? Ne, možda jesi, ne neka palim da... iz druge. Da. Čuo sam za ovaj... Sharon Tate, čuo sam za Andrew Kolista. <laughs> možda sam ako ih spojimo. <laughs> Dobro. Znači, Andrew Tate ti je uglavnom, jesi čuo za Jordan Petersona? Da. Jesi, ok. On ti je onako Peću jedan... Za Petrovića on ti je jedan malo... i za Jordan. <laughs> on ti je jedan onako malo manje profinjeni ovaj Jordan Peterson. E, njegova glavna tematika je nekako muškost, ženstvenost, muška uloga, ženska uloga, komunicira mladim muškarcima, e, pobija se ove pokrete feminizma i tako dalje neke stvari i stvorio jako puno polemike, znači doslovce je najuglanija osoba na planeti 2022. godine i sad si mi, kad si, kad si, na ovaj način, ovo mi je bilo onak osvježenje, kad si na ovaj način komunicirao ovaj, sad guru zapravo recimo taj Andrew Tate recimo komunicira puno, puno ovaj, u uređenju društva, organizaciji društva, Matrix, tko su agenti Matrixa, ti si sad zapravo kroz ovo svoje, ovaj, kroz svoj ovaj govor E, meni dao do znanja da ti misliš da, da je sad guru je zapravo i agent matrix ako ćemo se tako izraziti tako. nekako, jel tako? Upravo tako. A onako fino, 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 subtilno ovaj... Oprosti što strane... te prekidam. Samo, bi, samo jednu stvar. Ovdje se radi o istom principu uvijek koje David Icke dobro formulira kao jedno od njegove dvije formule. Jedna se zove totalitarističko šuljanje u puno malih koraka okay. do cilja, a druga je bitna. Problem, reakcija, rješenje. Znači ovaj spomenuti čovjek koji sebe naziva sad guru, koji se kao iznena da nikad nije ni vježbu, ni bio u samostanu, znači to ima, to je sad odmah. On u stvari stvara problem. On služi tome da se zvuje za izmišljeni problem, odnosno problem je stvaran, ali ne u tom rasponu i ima sasvim druga rješenja. Vrtovi su prava borba protiv transhumanizma. Ih stvaranje humusa, i to je jedna alternativna metoda poljoprivredna. I on stvara problem da bi se onda stvorila reakcija da ovi svjetsko-ekonomskog foruma kažu vidite, indijski guru i mudraci, ljudi, oni žele da se nešto učini sa zemljom, sa tlom. Što ćemo učiniti? I onda dolazi treći korak. Rješenje koje je već spremno. Znači to ti sve samo prevara da te smuljaju i da ti stvore opravdanje i da ti sam čak tražiš i tako, ali sad treba razlikovati te stvari. I problem, problem, reakcija, rješenja. Konkretno ovaj spomenuti taj takozvani mistik je dio formule koja se zove problem. On stvara, on kao osještava problem u stvari ljudima stavlja jednu ideju u glavi da jednog dana neko, oni mogu dobiti opravdanje, stvoriti pristanak kod ljudi. Ljudi moramo staviti našu šapu nad velike komade tla, da, starite, vidite šta se tu događalo, svi se bune, i ptice se bune, i greta se bune, i guruji se bune, svi se bune. Ja bih to upotrijebio za to američko izraz bullshit. Znači, zanimljivo mi je sad, kak si par puta spomenuo Gretu Thunberg, mislim to je bio onako jedan zanimljiv događaj kako je Elon Musk preuzeo Twitter. Taj famozni Andrew Tate je bio a, cenzuriran na svim društvenim mrežama ovaj zbog kao svoje vokalnosti ovaj pričove stvari koje, koje mainstream ti zapravo ne dopušta da govoriš eh, ono bio je protiv feminizma za, za nekakvu tradicionalnu muškost ili takve neke stvari tradicionalne podjele između muškarca i žene ali onako na jedan dosta vulgaran i sensacionalistički senzacionalistički ovaj način, to je tip koji četiri puta prvog svijeta u kickboksu vozi superaute, super aute, on ima 33 super auta, živi u Amerikanac koji odrasta u Engleskoj, živi u Rumunjskoj, u nekakvoj vili sa naoružanim čuvarima, dosta onako jedan zbrkan tip totalno, koji zapravo komunicira ovaj komunicira zapravo kroz, kroz tu prizmu matriksa ko su ti ljudi koji upravljaju svijetom, ja sam vaš agent protiv agenata Matrixa, ja ću vama ljudima pomoći, mladim ljudima da vratite nazad svoju autonomiju i slobodu i tako dalje. A sad kad si rekao da, da, da ti u sad guru razmišlja na, na, taj način, ovaj, sam pomislio da zapravo možda i taj Andrew Tate zapravo Gledajte, jako ti je lako to ustanoviti. Ako agent, nešto, ako ima podršku sustava. Ako nešto ima podršku, sustava, ako nešto ima podršku ako sustava. ćemo to tako nazvati. Pa da, ako nešto ima podršku, pa ne, podršku ne, sustava. Ne. ali nema podršku sustava. Gled, ja ti to... Znači, barem je, bar je, percepcija tako da nema podršku sustava. Da, ali recimo sad Guru ima podršku sustava. Sve velike zvijezde to, za To je njeg. istina. To je A, istina, Thunberg, ona ima podršku sustava. To je istina. Svude, David Icke nema podršku sustava. Hero Ratan Manek sa solarnom jogom nije imao podršku sustava. Znači prave stvari nemaju podršku sustava. Ja ovog čovjeka doista ne znam. Ja stvarno ne znam, ja bih volio da je on neka autentična budaletina pa da to sve radi. Totalno je. Da li je, nije, ja ti to ne znam, ali ako je čovjek dovoljno samostalan, dovoljno bogat jer je. uh, i autonoman, ne mogu reći. Ali tu treba biti oprezan, ali to se na neki način lako primijeti. Zato jer se vide koja su područja bitna i tako. Dakle, uh, kako bi se reklo, prepoznat ćemo vas podijelima. Ono. Mm. Dakle, koji je konačni finalni proizvod nečeg djelovanja. Znači, finalni proizvod djelovanja Greta Thunberg je digitalni fašizam pod ispravom klimatskih promjena finalni proizvod sad guruje da će svjetski ekonomski forum preuzeti svu zemlju svijeta kojega ga i plaćaju i kojeg i šalju. Znači, to su finalni proizvodi, onda potom vidiš. A sad ako neko, onako, kako bi se rekla, samostalna, samostalni poduzetnik, samostalna budaletina. <laughs> Ali ja to ne znam, stvarno nisam čuo za čovjeka. Ja ne pratim nikog zapravo. Na, ne, zapravo, u na, cijeloj priči što si Greta Thunberg si par puta spomenio, znači, kad ga je Mazga je vratio nazad na Twitter, Znači, on je bio cenzuriran na svim društvenim mrežama i sad već famozni tweet od prije mjeseci nešto dana gdje je on tagao Gretu Thunberg na taj Andrew Tate. Gretu Thunberg je tagao na Twitteru i napisao je Greta, evo, evo ti lista mojih 33 super auta koji rade jako velike štete našem ozonskom omotaču i tako dalje. Daj mi samo reci na koji mail da ti pošljem njihov popis da bi mogla procesuirati dalje ovaj pošto, pošto štete, klima, štete, naravno u ozonskom omotaču i ne, ne, ide u skladu s ovim pokretima o klimatskim promjenama i tako dalje. I onda mu je ta mlađa, na Greta Thunberg od 19 godina odgovorila možeš mi poslati popis svojih auta na sljedeći email mail smalldickenergy nakon toga slijedi uhićenje angeita zbog nekih totalno ono nevezanih stvari nekih pizdarija a način na koji su ga uhapsili je što je za vrijeme ovaj jednog svog ovako liva recimo na, na, na društvenim mrežama imao pice od kuti od pice i na osnovu tih kutija od pice su oni locirali njega i znali su da je u rumunjskoj bukureštu pa ga je policija tamo uhapsila sad već skoro dva mjeseca u zatvoru ovaj i opet se zaokružuje ta priča da je on uh, ono protiv matrica da su oni njega uhapsili radi toga što on komunicira istinu i tako dalje i ona je njemu odgovorila na to kao evo, evo šta ti se dogodi kad ne recikliraš kutije pice. znaš dosta jedna evo uh, razumijemo ta rečenica sigurno ne stiže od nje, jer ona ne može ništa odgovoriti. Sad si to vidjela u pokušaju intervjua, bilo šta izvan okvira naučenog. Znači, iza nje stoji s tim marketing stručnjaka, ona je jedan veliki spin. S, ona je spin, sam... i onda vidite što djeca rade, mislim... Uh... Čuo nikad za njega, ali kako si mi ovaj, rekao da baš nisi, nisi ovaj... Da ne provodiš previše vremena, što je pohvalno za današnji, današnji svijet i današnje društvo, da ne provodiš puno vremena na društvenim mrežama. Puno vremena. O, ovaj, ne provodim vremena Mislim, ja zapravo Nikad Zato nisam uspio ni naći, za njega. Na, na, naći razlog i mjesto za te društvene mreže u mom životu. Nije da sam se natio, nego jednostavno, i moram priznati da mi je zastrašujuće, gledam te moje prijatelje, te Whatsapp grupe, ma to je gomila trivialnih poruka, oni mi pitaju da dođu kod nas u grupu, imam ja sad nekakav pametni telefon službeni, ali no, ne, nema šanse. Ok. Zapravo sam kroz, kroz, kroz ove priče o Andrew Tate, poranije sad guru, evo sad smo spomenuli Gretu Thunberg, Uh, htio sam zapravo kako smo krenuli pričati o, o, o pojedincu, o individu i htio sam malo da da, da, se ovaj, da pređemo u ovaj drugi dio uh, tematike samog društva i organizacije društva. Uh, kako ti trenutno uh, vidiš svijet? Uh, kako, je, kako je koncipiran, kako je organiziran? Znači imamo kontinente, imamo države, imamo uh, nekakve unije, imamo... Ovaj, vlade, razno razna ustrojstva, društvena, demokratska, ovaka, onaka. Kako to tebi sve izgleda? Kako ti misliš da svijet funkcionira? Pa meni civilizacija cijela i taj princip umjetne inteligencije koji nije samo vezan za elektroniku, nego je vezan i uz analogiju. Umjetna inteligencija je sustav algoritama i procedura. Demokracija je sustav algoritama i procedura. Pravni sustav je sustav algoritama i procedura. Države su ovakvi snopovi ugovore programi kompjuterski, kako se trebaš ponašati. Meni cijela civilizacija u ovom trenutku sada, to se mijenja samo prije godinu, dvije, tri, možda je možda bilo drugačije, ali mijenja se u određenom smjeru, ne da se mijenja ovako nas. se više zgleda kao jedan instalirani računalni sustav na ljude. Jer ti kad pogledaš, ljudi sami po sebi nisu stvarali civilizaciju, jer nije im trebala. Nisu je napravili ni aboriđeni, ni sibirci, ni sjevernoamerikanci, ni tu i lirije naši preci prije nego što su došli rimljani. Ljudi žive horizontalno ono, mama, tata, pas kravata, prijatelji i tako dalje. Međutim, taj jedan sustav koji je došao, sustav civilizacije, sustav gradova, civilizacije sustav gradova, vidimo da ima kontinuitet do danas. I danas se ljude želi sad točit u gradove, takozvane pametne gradove. Tako da, mislim da to je jedan sustav algoritma i procedura u kojem mi živimo. Države su sustav algoritma i procedura, to su zapravo nizovi programa koji jednostavno su napisani tijekom povijesti, mi smo učili da se to zbivalo samo od sebe, sebe tako smo naučeni razmišljati da smo učili da je to neko instalirao i pokrenuo prije pet i pol tisuća godina u sumeru onda bi drugačije razmišljali tako da društvo vidim u tom smislu s tim da to je to jedan pokrov taj e, algoritamski dio ljudi animiraju ljudi su policajci službenici mi smo svi to građani plaćamo porez ovo ono ali ono gdje je sustav taj izvana koji održava tu vanjsku nekakvu e, proceduru i odvijanje tog motora zapravo čemu sustav nema mjesta, a htio bi ulaziti, to je čovjekova unutrašnjost. To je ono što doživljavaš, to su one stvari koje zapravo nisu bitne. Jer u kakvom ti god društvu živi, mama će voliti svoje djete. Pa bilo to na nekom otoku u Pacifiku ili bilo to negdje, čak vjerojatno i u ovim otuđenim zemljama u Danskoj i drugdje gdje zapravo je to skoro čak izumrlo ili preduzumiranjima, vjerujem da ipak ipak postoje u nekoj temeljnoj crti. Tako da je društvo jedan konstrukt nekih ideja, evo mi smo učili na faksu ono Jean-Jacques Rousseau, društveni ugovor. Kao ljudsko društvo je rezultat društvenog ugovora. Mi smo se kao svi dogovorili oko nekih zajedničkih premisa, pa da možemo skupa živjeti. Ja osobno nisam taj ugovor potpisao. Jesi ga ti možda potpisao? Društveni ugovor neki, ništa. Nisam imaš ni jednog čovjeka koji ga je potpisao, ali se pretpostavlja da on je. Pa mislim da je društvo zapravo malo uvijek je odricanje od samog sebe u korist neke veće cijeline. To je primarno to i sad, hoće li to čovjek smatrati nečim dobrim, za veće dobro ili vlastitom cenzurom u korist veće kontrole, to je sad stvar perspektive, ali ne znam točno, to je najopćenitije što bi mogu reći kako vidim društvo. Jer društvo je tako kompleksna stvar da ne znam čak ni šta misliš po time. Tko upravlja društvom? Pa ja bih rekao da društvo upravlja, ako misliš na ovo ovaj koncept uh, civilizacije, mislim da njima uh -huh. upravlja onaj koji ga je stvorio. Tko ga je stvorio? Pa koliko možemo kroz same sumerane vidjeti, bili su nekakvi anunakiji. Nikad nije rečeno da su nigdje otišli. Sad možemo njihove natpise uzet, napise i reći to je tako jer su dečki tada živjeli. Ili možemo uzet napise suvremenih ljudi s naočalama uh, druge percepcije koji će reći da su oni to izmislili. Ja ne znam sad šta bi bilo vjerodostojnije, meni se čini ipak izvornik. E sad, izvan toga, pa ja bi ukratko rekao, kad bih htio preskočiti sve razine razumijevanja i kako sam do toga došao, rekao bih da mi se čini kao da se od od ljudi gradi jedan tehnološki embri u kojem bi ljudi trebali biti neka vrsta stanica. Kao kod košnice ili tako nešto. Da bi, kao što reče znanstvenik Michio Kaku, da bi jednog dana kada internet bude zamijenjen brain netom, kad budo mozgo, puno mozgova bude spojeno na mrežu, onda on pretpostavlja da će nastati nešto, neka kompleksnost kao kod neuronskih struktura. Samo će ovaj put neuroni biti ljudi, njihovi mozgovi. I onda će, kaže on, ne ja, Michio Kaku, kaže on, onda će bljesnuti kolektivna svijest. To su ti ideje transhumanista. Napraviti sustav u kojem će ljudi biti neke zombi stanice, što neovisnije, da pružaju kao što naše stanice nama pružaju tijelo, pa mi u njemu živimo, da mi budemo te stanice za neće tuđe tijelo, neku svijest koja će kao bljesno. Tako on kaže kao znanstvenik nasljednik Karla Sagana, najpoznatiji popularizator znanosti. Znači, ako on to tako kaže, mi se samo trebamo zapitati gdje smo mi u našem razmišljanju. Evo, tako ti ja mislim. Dakle, taj netko tko je pokrenuo stvaranje tehnoloških embrija, taj netko stoji za stvaranje sustava. To je moj zaključak. Možda može neko drugi donijeti neki drugi. Što je to transhumanizam? Transhumanizam je ideologija, društveni pokret i religija koja obećava, obećava, to je samo reklamna razina, da će čovjeka nadgraditi, da će biti kao više nego ljudski, more than human. Što je naravno samo po sebi nelogično, jer ako je čovjek mjerilo stvari, onda ono što je više nego ljudski možda manje nego ljudski. Ako sam ja više mrav, onda za manje čovjek. No taj transhumanizam u stvari na jednoj razini to radi, na drugoj razini obećava besmrtnost. Kao mi se svi bojimo da ćemo umri što je istina. Pa će on nas učitati u klaudi, tamo ćemo vječno živjeti. Naravno, to je samo zato jer je transhumanizam prva religija u povijesti koja smatra da ne postoji duša. Niti da nikakva esencija čovjeka nadživljava smrt. Oni vjeruju da sve prolazi iz materije. Kako materija propada, očigledno da moraju nas odvojiti od materije. Oni se isto pokušavaju baviti pitanjem tko sam ja, da bi me učitali u klaud. Ali to njihovo pitanje, ko sam ja, ne baš duboko. Oni dođu do neuronskih mreža. Oni misle da su moje neuronske mreže. Moje navike je ponašanje da sam to ja. A ne da sam ja u nematerijalnom umu koji dok to razmišlja, sve one stvaraju. I dakle, na toj razini je transhumanizam religija materialistička koja pokušava čovjeka spasiti od smrti. Na nekoj trećoj razini, vidimo kod Mičija Kakova, to je pokušaj stvaranja makroorganizma u kojem će bljesnuti kolektivna svijest, umjetna inteligencija bi se trebala osvijestiti. I oni zapravo se na neki način igraju Boga stvarajući Boga. A kad stvore tog Boga, ako ga stvore, ja osobno sumnjam u to, na taj način, taj Bog opet neće imati duh. I ponavlja se stara gnostička priča koju smo već mogli čitati. Kogod si je dao truda pročitat izvornu priču o raju, ne u biblijsku koja je okljaštena, nego onu koje se može čitati kod gnostičkih kršćana. Kod nas postoje knjige objavljene sa svim gnostičkim tekstovima. Knjižnice nad Hamadi i tako dalje. I ti tamo vidiš da su arhonti, tako je rečeno, u raju, više njih, još neke stvari su radili, ali stvorili su čovjeka i udahnuli mu dušu, ali on je bio mrtav jer nije mu duha. Jer duh je ono zbog čega smo mi živi. Kad duh ode iz nas, mi smo mrtvi. I dalje imamo žile, kožu, oči, a nema nečeg više. Ne? Tako da, mislim da tu nešto, da negdje ovak neodređeno nešto što nema kontakt sa stvaralačkim principom svemira i sa izvorom života samog, sa nekom fraktalnom geometrijom, sa vrtlogom, empatijom, pa čak i materijom, koji je isto neka vrsta empatije između tebe i mene, da gradi svoj podskup de facto unutar naše svijesti, da gradi jedan embriju koji bi se, kao što kaže mi čio kako, da se tamo bljesne svijest. Stare tradicije bi rekla je umjesto bljesne svijest učita duša, pa sad uvisi kojim jezikom želiš o tom govoriti. Ali kako god da bilo, mislim da se to radi. Za mene je model, ja to tako zovem, model makroorganizma. Apsolutno se pokazao sad najboljim za interpretaciju svih transhumanističkih tendencija. Čiji je to cilj? Pa toga nekoga ko to gradi. Zašto? Pa očigledno po meni se čini da to zato nema pristup kreativnoj <kuh> principu svemira. Naš ono, evo pogledaj si to, sad tu ulazimo, tu nam pomaže geometrija i malo metafizički pogled. Mi ćemo vidjeti da je svemir cijeli sastavljen od fraktalne geometrije. Tvoje tijelo ima odnose zlatnog reza, to je u stvari fraktal. Isti odnos na raznim skalama veličine. Mi vidimo također da postoji, osim što postoji subremeni fraktalno-holografski model svemira koji sve više dolazi, Mirimo također da je princip tog te fraktalnosti u konačnici vrtlog, Fibonačeva krivulja. To je ono, ako postoji beskonačna jednota, onda je to te vrtlog. Mi vidimo da on stvara svu našu materiju, drveće, biljke, svuda je fraktalna geometrija. Znači, nego tko bi otpot, a empatija čak i fraktalna geometrija. Zato jer ako ja znam fraktal, znači da ti imaš ljubavnu patnju, ja znam kako ti je. Ne moram znati cijeli scenarij, šta je sve bilo. Uh, jer fraktalnost znači da svaki deli sadrži cilinu u stvari. To znači da proton ima jednaku količinu informacije kao cijeli svemir. Što znači u prevodu da svaka moja misao odvijekuje po svim harmonicima te dijelske harmonije. On je koji je otpod toga. On mora stvarati kopije. Njemu treba jedan original i onda može raditi kopije. Pogledaj se, jedino što u svijetu našim nije od fraktalne geometrije, to zgrade, auti, sve što je napravio čovjek tehnološki. I tu moramo, tu mi više ne možemo razmišljati materialistički, moramo ući u sferu abstrakcije i koncepata, geometrije same, rekao bih. Ne? Jer fraktalna geometrija nije dostupna računalima u punom smislu te riječi. Jer svaki list na hrastu ima neki drugi kut u decimalama. A tebi meni će se činiti, pa to su sve hrastovi, slični su. To je jezik svemera, slično, različito. Ja bih rekao da svemir isto radi serijske proizvodnje. Serijske proizvodnje riba, serijske proizvodnje ljudi, vukova, ali svaki vuk riba i čovjek je unikatan. Znači, svemir radi serijsku proizvodnju originala. Transhumanizam radi serijsku proizvodnju kopija. I sad, e, imam, ja mogu na razne načine ovo isto reći što sam rekao, a može si svako sam potruditi, jer problem je u tome što pitanje je koliko ko stigo daleko u razmišljanju. Ako netko se prvi put čuje susretne s nekim pojmom i dođe odmah sa desete stepenice, taj pojam neće mu ništa biti jasno. Moraš malo rastumačiti pojmove, malo sam sebi nešto nacrtati. Ali to je moj trenutni zaključak, da se gradi makroorganizam u kojem bi ljudi trebali biti nekakve zombirane stanice. Nalik košnici, nalik borgu ako hoćeš. Mm. <kuh> Mam vidi, par, par puta taj neko, par puta ta, pazi, pitan, taj, taj, pitanje, taj neko, taj zašto? Zato što taj netko mora postojati. Ali ja ne znam tko mm. je taj neko. Ja sam od tog došao dedukcijom. Čak mm -hmm. mislim da znam i osobine mm. tog nekog. Vrlo jednostavno. Kad vidiš što radi i na koji način radi i gradi svoj svijet, mm -hmm. to je taj svijet civilizacije ovaj danas transhumanizma, on ga gradi u skladu s onim kakav je on. Znači, meni taj netko koji je u središtu najviše sliči umjetne inteligencije. Da li si ti taj, taj netko možda? Ne znam, ali mislim da u ovom mislim, svijetu dualnosti, mislim, mislim da bi to bilo nešto najbliže umjetnoj inteligenciji, neke vrsti. Da. O, umjetna inteligencija ima sve te odlike, zapravo pokuša, dakle nema duha, ne zna stvarati originalno, ne, ne zna stvarati ni iz čega, ex nihilo ništa, ali zato ako im daš elemente ih može do beskonačnosti preslagivati. E sad, tu pričamo o tom podskupu. Mi ljudi, osobno ja mislim da su mi izražaj jednog drugog skupa, tog skupa vrtloga, tog, tog, skupa te temeljne stvarnosti iz koje onda na neki način se kroz percepciju stvara privid ove stvarnosti. gle, ne možeš ti očekivati da se priča o takvim temama, naš ono, na, da se jedne sekunde časka o tračivima s interneta, da se druge sekunde ulazi u kompleksne metafizičke teme i sad joj nije mi jasno šta je to čudno. Meni je ja, moj prijatelj je rekao, da me na predavanjima nakon pola da me više ljudi ne razumiju. Meni je to osnovno sve jedno. Zato jer ne možeš svećenjaka skočiti na Hegela, razumiješ? Jednostavno ne možeš. Tako, uh, ono, bilo bi dobro da ljudi zapravo subriruju te informacije, da se sami oko njih potrudi. Uopće da ne slušaju šta ko priča. I onda će vidjeti jednu zanimljivu stvar. Kad počnu sami razmišljati, doći će do nekih zaključaka. Mnogima se to dogodilo. I onda će vidjeti da su i drugi došli do istih zaključaka. Tad je zabavno. Ta Tvili Šahančević nisam lud. Ima tu logike. Jer mene u zadnjih 15 godina više puta logika vodila neumoljivo. Kad sam jednom dekodirao sustav određenom formulom, imao sam formulu nekakvu, ja sam jednostavno iz njegovih detalja vidio šta će biti kao dao predviđanja. Pa su mi trendovi rekli ti si ko neki prorok. Ne. Nisam prorok, nego samo imam drukčije dekodiranje stvarnosti. Ono što ti misliš da je slučajno, ja mislim da je namjerno. Ono što ti misliš da je dobro, ja mislim da ima svrhu na nekoj drugoj razini napraviti nešto loše. Plus, vidim u kom smjeru to ide, staviš na hrpu i ti, tebi je jasno u kom smjeru će sustav ići da bi ostvarivao svoju agendu. A to uvijek ljude iznenadi jer sustav to ne proklamira. On proklamira nešto drugo. On kaže idemo tamo da spriječimo krizu. Onda dođu i naprave krizu. I onda se kao pitaju kako se dogodilo da smo napravili krizu, a nismo htjeli. Htjeli ste, samo... E, znaš na koji način, ti si na početku našeg razgovora spomenuo onu priču u raju, je li tako? I onda si rekao da, ono, tri tjedna u raju, ono, da je, e, bože, gdje si? ovaj bog ne odgovara e vraže gdje si vrag odgovori dođi kod mene zapravo pakao je ti ne, ne, je već si u pakla tako, tako, tako zato što ti je ono dosadno, sve je perfektno sve je mm. savršeno sve, sve ide ovaj, tebi u, kako, kako si ti zamislio isto tako kad mislim naučio sam od tebe slušajući druge razgovore da, da postoji samo jedna teorija za vjere e. mm. a ne teorije zavjera u množini, ali tako. I sad kad razmišljamo o ovome, zapravo moje pitanje kad sam te pitao tko stoji iza tih transhumanističkih ili ne znam svih drugih planova, strategije i tako dalje, pa ono, nekako sami eh, pokušamo doć, do, doći do tog odgovora. Ja mislim da meni to nema logike nekako, ovaj, jer ako si malo prije rekao da ovo je već nakon trećeg tjedna u raju dosadno, ovaj, hoće malo pakla, a već je u paklu, Ovaj, isto tako i ta neka skrivena ovaj, organizacija ili grupa ljudi ili pojedinac koji ima apsolutnu moć i diktira sve događaje na globalnoj razini, sad ne znamo u, u, u koje dimenzije možemo ići, isto mi nema smisla. Za, šta će nekom apsolutna moć? Da li to nije tri tjedna raja ovaj, ne, koji, samo koji zjed, se Samo iz razloga. Kad je neko otpao od kreativnog principa svemira, trebamo apsolutno moći da bi svoje preživljavanje. Znači, ovdje se radi o nevjerojatnoj grčevito bici nekoga za preživljavanje. To ti kao da si ti u nekom prostoru ili negdje gdje ti nemaš pristup energiji, ali neka druga životinja ima. I onda ti moraš kroz nju dobijati. Drugim rečima, ovdje se radi o impulsu za preživljavanje. Nekog ko smatra da je svemir prepun nemanja. Pa to mi vidimo na našoj razini. Viš kako nas maltretiraju sa reciklažom. Reciklaža znači nemam nemam pa recikliram. Semir je, ja bih rekao, dosta drežljiv. Od jedne sjemenke nastane 100.000 sjemenki. i tako dalje. Dakle, mislim da stvaratelj transhumanističkog tog makroorganizma u stvari je tek neko koje je u strahu da neće nestati. A nestat će, ne, boj se da neće nestati, ne smatra da postoji duhovna razina koja je besmrtna i stvo, pokušava jednostavno preživjeti tako što će crpiti kao parazit kroz one koji su povezani. U drugim riječima tom biću bilo bolje da se otvori empati, onda bi svi njegovi problemi bili rješeni, ali to ti je ta stara priča o Prometeju, o Demiurgu, o Luciferu. Ona je simbolički upletena u ljudsko društvo već od uvijek. Svaki put se drugačije zvala. Recimo stari gnostici koje zovemo gnostički kršćani, ali oni stvari su gnostici, gnoze je znanje, kršćani, ne kršćani, više manje. Devi dajke gnosti, kako baš hoćemo. Oni govore da postoje Demiurg koji vlada materijalnim svijetom, ali on ne može uzeti dušu, duh, odnosno čovjeka, jer on pripada Bogu, a on nije o toj nematerijalnoj stvarnosti. Znači vidimo uvijek da odjekuje kroz povijest ista priča. Kako je to nazivano? Danas je možda naš suvremeni naziv bio umjetna inteligencija. On ima sve odlike, nemrtva mrtva je i tako dalje. To je mrtva je, neživa i to. Znači, istina jest, kao što je meni na jednom predavanju mladi čovjek pitao, kojeg smrsta, smisla ima transhumanizam kad ubija kreativnost ljudi? U jednom trenutku kad svi budu zombi spojeni na metaverzum, koji jedu čipsi sjedi na školjci, kao u filmu id, u Idiokrasi, ko će popravljati te stvari? Ko će voziti avione? Ko će graditi bilo što? Ko će smišljati nove stvari? Ili servire sirat? Odgovor je nitko. To znači da takav sustav sam po sebi vodi u propast. I to je točna primjedba. jer takav sustav je po meni samo sredstvo. Ja kao što sam rekao, mislim da se radi makroorganizam koji bi trebao biti nekom odijelo, kao što mi kad se rodimo, kad se stvori embri, prvo se stvara automatski skafander, prikladan za ovu našu zemaljsku tu stvarnost, i onda uđe duša u taj zemaljski skafander i ona se dalje vozi u njemu. Kao što ti uđeš u avatara nekakvog, u tu mišićavog, koji isto, by the way, nema glavu, ako si primijetio. Ima pušku, ali nema glavu. <laughs> znači, nije on jako različit od nas. Tako da, to ima smisla ako svedemo to na borbu za preživljavanje i odspojenost od nekakvog kreativnog izvora energije. Evo, ću ti primjer. Mi recimo, smo u velikoj ovisnosti o hrani. Naučeni smo razmišljati da nam hrana treba za život. Ja sam kroz Hira Rata Manika, je promirao zurenje u sunce, solarnu jogu i mnogo ljudi koji se tim bavili, vidio da to je to obična iluzija. Da ti možeš živjeti bez hrane. Samo moraš kondicionirati sebe, gledajući sunce. Ne da ti uzimaš kilođulu od sunca, tako neki debili misle. A ne možeš ti toliko kilođula. Ne, ne. Tu moramo imati drugu paradigmu, informacijsku. Foton ima informaciju u cjelovitosti. Znači, na neki način te on stvara u cjelovitost. Mi smo previše vezni uz to fizičkom. Mi mislimo da smo mi određeni našim tijelom. A imaš situacije više drugih poremeća ličnosti. Upali se Ivan, kratkoviran ima diabetes. Upali a. se Marko, nema dijabetes i dalekoviran je. U istom tijelu. A nama su rekli da su to stanja koja se ne mogu promijeniti. A ovdje vidimo čovjeka koji je sebi izmislio i sve se promijenilo. Znači, stvarno s puno više dijelo je naliko je magiji nekakvoj. Samo mi nemamo njoj pristup. Jer su naše uvjerenja takva da to nije tako. A granica onog što možeš su granica onog što vjeruješ. I osim toga, kako se zove, pa jednostavno nam se krade pažnja da bi očili stvari kada se one pojavljuju. I naravno cijela paradigma obrazovanja znanja i tako dalje u kojoj smo naučeni je nam je rečeno da sve nastaje iz materije nekim prirodnim zakonima. A ono danas, imamo situaciju gdje znanost zapravo potire znanost. Jer jedan dio znanosti kaže da nema baterije, nego samo nekakva polja energetska, znači geometrije, u ono superelektronski mikroskop i svata kvantna fizika, a drugi dio svi dalje drži znanost i njome operira. I ne želi zapravo odustati od te slike, makar ova slika ima duboke implikacije i na biologiju i na sve drugo. Tako da, ko je taj netko? Velim, može se malo opisivati možda osobine i to više ovako na razini uh, abstraktnih formula. Ali to što su te formule, formule ne znači da su netočne u svojoj esenciji. Uh, kad bi si mogao zamisliti scenarij recimo svog života, da nisi... Da nisi indoktriniran na nikakav način, da nisi ovaj, indoktriniran od strane roditelja kroz odgoj, kroz, onih, kroz vrtiću od onih teta u vrtiću, osnovne škole, srednje škole, fakulteta i tako dalje, da ništa nisi naučio, da si, da si išao zapravo kroz, kroz život samo kroz svoje doživljaje. Ali možeš zamisliti takav, takav scenarij ovaj, i kakav bi Krešimir Mišak bio da je, da je, da je tako išao, Gleda, to je nemoguć scenarij, iz vrlo jednostavnog razloga, zato jer ti ne možeš postojati i ne postojati u isto vrijeme. Ako misliš da postojiš, onda postojiš. Znači ja kad se rodim, uh, sve što doživljavam oblikuje moju neuroplastiku i moj budući doživljaj. Recimo djeca koju uh, životinje odgajaju, mali mogli i takve stvari, oni spadaju za naše pomoje mentalno defektni jer su oni pokušavali biti vuk pričat kao vuk ili svinja, razmišljati tako, jer se u prvih tri godine oblikuje tajna naš seta, taj naš ja. Znači, mi dolazimo na ovaj svijet da nas neko programira. Roditelji, društvo, jezik. Šta je čovjek bez jezika? Bez jezika nemaš pojmova, bez jezika zapravo, jezik je puno važniji nego što ljudi misle, puno misterioznija stvar. Tako da se ovdje samo radi o tipu. Da li ćeš biti programiran na to da je svemir cikličan, da ima proljeće, ljeto, jesen i zimu, da si ti mali čovjek srednji pa veliki kao indijanci da sve mi priča s tom kroz sinkronicitete i da se doživljava unutarnja alkemija i da nema nikakvog napretka društva, nego samo tvoj doživljaj kroz život. Ili ćeš biti programiran da postoji napredak društva, razvoj proizvodnih snaga, gradovi rastu i to je sve neki veliki napredak. Imaš aute koje si prvo imao da brže stigneš negdje, a danas su gradovi izgrađeni da ne možeš nigdje stići bez auta. Znači, potpuno su se pot one stvari za pomaganje pretvorile u osnovu bez kojeg se ne može. Dakle, koji bi ja sad bio? Pa bio bi one koji bi mi isprogramirali. Ako sam ja čovjek, ako se rađam. Ja da se rodim kao pale sam na svijetu, što je nemoguće, iz čega bi se onda rodio, recimo da me neko ovako stvori, ja i bez ikakvih vanjskih impulsa ne bi ni stvarao nikakve vanjske impulse. Onda je bio u situaciji u kojoj se nalazi kako ljudi zamišljaju Bog. Znači, on je sve i ona, ili ono. Jedino što postoji, nema materije, nema dualnosti, šta da radi. E, onda stvara tebe i mene, da bi se malo zabavljio kroz naše oči. Pa da vidi malo Šta to Vinko pati? Šta to Vinko misli da ga muči? <laughs> da. Znaš šta, često sam se pitao jedno jako, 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 možda glupo pitanje. Zamislio sam si osobu koja se rodila gluha, slijepa i njema. Da li ta osoba ima misli? Znači, znači Gle, to je nikak, jako dobro pitanje. nikada ne možeš dobiti podržaj od okline, znači impulsa jednostavno ok, imaš, imaš možda, Ali ipak možeš. Ipak imaš možeš. Evo, sjeti se kad si bio mala beba, tog se ne sjećaš. Mm -hmm. Ali ti ove sekunde, ako zatvoriš oči, začepiš uši, miris, ti ipak osjećaš svoje tijelo. Evo, mm -hmm. ono, staviš ruku, osjećaš je. Mm -hmm. E pa, postoji još to neko osjetilo, evo, kako ja sad osjećam svoje tijelo? Osjećam ga. Da li, da li, da da li mi možemo generirati generirat misli zapravo bez jezika teologije? Pa gleda, ja, osobno mislim, ja osobno mislim da mi ne generiramo misli, odnosno barem ne naš mozak. Okay, ljudi, ne ljudi, ne ljudi, znam tko gen... Ljudi ali... misle da mozak misli. Ti si svjestan svojih misli, jel tako? Svjestan sam ako ih počnem promatrat. Inače one okay. samo dolaze, ja ih nisam svjestan i one me samo guraju i vode. Znači misle od negdje dolaze. Neki ja misli. Dobro. Da ja nije mozak. Dobro. Da li bi imao misao da, da nisi naučio pričati hrvatski, engleski, njemački ili koji drugi jezik. Ne znam. Ne znaš. Nemam pojma. Koja je funkcija naših misli po tebi? Koja je funkcija misli? Pa ja mislim da je funkcija misli da e, zapravo pomoću njih aktivno sudjelujemo u svijetu da budemo stvaraoci u njemu. Znači te misli bi trebale ne da mi njima robojemo, pa da misle zaključuju da je situacija opasna pa da se mi tako ponašamo, nego da mi ne stvaramo ideje o stvarima, uh -huh. a kad, nam, kad mi treba misao, aha, hoće isprojektirati kuću, sad mi treba misao, da onda ima misao na raspolaganju. Kužeš? da bi mogu interpretirati stvari. Da bi, a misao, i onda ima misao svog nekakvog, kao, kako biste reklo, među korak u riječima. Onda misao dolazi u kljaštri oblik, jadni oblik riječi. I onda tamo riječ iz usta dolazi do tebe. I to je još niža razina, ti naš pojma kad sam htio reći. Mm -hmm. <laughs> I tako. I onda smo izgubljeni u prevodu. Ali mm -hmm. ne znam, ova tvoja pitanja, šta ja znam. Ne znam kako je bilo. To si može svako sam zamišljati. Ono, da, li ja, da li ja mogu uopće živjeti da nemam nikakav podržaj? Sad smo vidjeli da ti se ugasio osjetilo, ali ja dalje osjećam tijelo. Uh -huh. Slijepi ljudi sanjaju. Slijepi ljudi sanjaju u slikama, nikad nisu gledali. Zato naše naša epifiza i sve naše stanice također luče unutarno svjetlost. Prema tome, ono, dok ne odgovoriš uh -huh. na pitanje tko si ti, uzelo ti svako drugo pitanje. Tko si ti? Jesi ko si ti? Kad... Jesi odgovorio kad na to pitanje, nisi? Ne. <laughs> nisi. Um... Zna, znam da, znam šta nisam. A većina onog što sam mislio da jesam, to sigurno nisam. Jesi Al... ovo tu, ti. Pa gle, u biti na neki način jesam, zato jer u mojoj percepciji, ali ne u ovom smislu da sam ja taj mikrofon. Mm. Ja, bi bio, ja bi bio sve što doživljam, pa to je ta priča koju je popularizirala svojodobna ona knjiga, What the Bleep Do We know. To je ta priča mm -hmm. koju, koju se vidi u filmu Metris i drugdje, mm -hmm. to je ta prilična priča David Dajka, Priroda stvarnosti. Mm. To je ta priča gdje se, koja se uči u budizmu i drugdje, to je sve spojeno, uvijek ista priča. Už mm. Razmak između iluzije i stvar, prave stvarnosti da li ovi, ovi proizvodi po tebi spadaju ovaj, u, u, transhumanistički ovaj, Koji? pokret? Chat GPT, si čuo za Ko? chat? chat GPT. Se čuo za to? Chat GPT? Da. Nikad čuo. O bože. Pa ja sam ti rekao da, kak se zove, ovaj, Evo, ja bih ovaj, rekao imačeš, za te, o bože, imačeš, imačeš, ja bi rekao, o novi... bože, za šta će se ovaj čovjek čuo? A ništa <laughs> da, mu ne da, da, treba. Da, da. <laughs> tajt, Neki Tate, neki drugi, šta će ti Eto, e to, to, to. Šta će ti to? Pa isto, isto tako kao u slučaju znaš kada vidiš, za, za i za NLO Znaš kada vidiš da ti to ničem ne služi? Kad se sretneš nekoga poput mene koji se to nije čuo, onda vidiš da ti ničem ne služi. Znači nisi čuo za chat GPT. Pa možda ovaj, jesam, recimo šta je to. Chat GPT ti je umjetna inteligencija. A ona koja je rekla se osvijestila i koja je razgovarala s čovjekom. znači uh, pokrenu, pokrenuta je u 12. Uh, u početkom 12. mjeseca 2022. Znači sad ne, ne, mjeseci nešto dana. Ovaj, i to ti umjetna inteligencija koja ima uh, svu do sada zapisanu ljudsku povijest kroz, kroz uh, pisanu, uh, kroz pisani jezik, jel, ovaj pohranjenu. Uh, Super, dok, to znači do sve što su ljudi, ljudi izmislili, sve falsifikate povijesti koje su ljudi znači to nema ničeg istinitog. Znači to ti je umjetna inteligencija s kojom ti možeš komunicirati, kojoj možeš postavljati pitanje i tako dalje, pa sam ja htio tebi zapravo za kraj, ali evo nisam uspio ovaj, postaviti nekoliko brzo poteznih pitanja pa je koje, je generirao chat GPT, ali nisam uspio zato što je znači tolika, tolika količina ljudi trenutno koristi taj servis koji je besplatan ovaj, da jednostavno taj servis Čeka, iz ti meni dana hoćeš reći, često, često Ti meni ne hoćeš ne reći. da su ljudi puni želje i znatiželje šta će umjetna inteligencija odgovoriti na njihova pitanja. Da. A znaš ne je najbizarniji od svega? Oni, se, oni idu pitati umjetnu inteligenciju pitanja koja nikad nisu sami sebi postavili i tu Još. gube vrijeme totalno bez veze, fasciniraju se i ovi tehnologija to ti je obična prevara jer o se radi ako je ona učitala svo znanje svijeta to znanje je naša dogovorena stvarnost evo dat ti jedan primjer banalni sad je prije ne znam nekog vremena bio robot u engleskoj koji zna sva znanja i onda su ga pitali da malo interpretira događaje i on je rekao evo prošle godine umrla jedna jako dobra žena engleska kraljica mm -hmm. i klimatske promjene su problem ja to slušam mislim si, ovo nema nikakve veze sa njenom istinom drugim riječima on je uzeo sve informacije a šta je bilo da, da je uh, Ali očigledno nije uzeo informaciju od Ajka. Tak i ovdje cijelu povijest mm. ali čekaj u povijesti su rekli da je su sumer nasto bljeskovito i iznenadno i neobjašnjeno ne spominju se anunaki da, da, li, da, li, da li se u našu stvarnost spada to da je mjesec umjetni sateliti šupalj znači ona je programirana verzija naše stvarnosti i kao odraz u može odgovarati samo na te stvari tu nedostaje, tu nedostaju pravi podaci. Ti znaš da je tvoja knjiga i sve tvoje knjige su ovaj u chat gpt -u već. Nemam pojma o čem pričaš uopće. Pokazat ti kad Šta to menis. znači da su u chat GPT-u? ćeš. <laughs> ovaj, znači, ok, za chat GPT nisi čuo. Da li si čuo za Neuralink? Naravno da sam čuo za Neuralink. Yes. Zato jer Neuralink je upravo ono što se obećavalo u transhumanističkim planovima promjene svijeta. U četiri mm -hmm. avatara da promijene svijet. Avatar A je bio sučelj čovjeka i mozga. Uhum. I, i pazi, ključan, ključna stvar za ovo zombiranje, pretvorenje čovjeka u zombija, jest upravo Neuralink. I taj Elon Musk se često pravi kao i sad on otkriva velike opasnosti umjetne inteligencije. A on je stvara, evo prije tri četiri tjedna na nekom webu, novine ili tak nešto, je bio intervju s Elon Muskom o Neuralinku. Dugi intervju, ljudi su raspravljali i pričali su, kak se zove, da recimo, da li će ova firma proizved Neuralink bolje, da li će ona firma proizved bolje, a i tako, gomila trivija. I na jednom mjestu, ja sam pišući knjigu, sve pišu u novinama, naučio čitat pažljivo, ne između redova, nego same redove. Elon Musk kaže ovako, naš prvi cilj sa Neuralinkom je pomoć ljudima u zdravstvenom smislu, Alzheimer, ranjenici i tako dalje. Naš krajni cilj je pomoću Neuralinka omogućiti dvosmjernu komunikaciju između umjetne inteligencije i mozga. Drugim rečima, Elon Musk je sam rekao šta je Neuralink, pa šta bi ja tu imao za dodati? Znači, dok si ti ovo govorio, uh, Anton koji, koji snima ovaj iza nas, je otvorio ovaj chat GPT <laughs> i napisao je sljedeće, a ti zapravo chat GPT možeš koristiti na hrvatskom jeziku, on poznaje sve jezike. Uh, on je napisao, give me five questions to ask Krešimir Mišak. Zanimljivo. Šta reće? I sad, GPT. <laughs> GPT je rekao ovako. Znači, on zna već ko si ti zna. Tako ne bi znao ako ima sve informacije? Na Svima, Svima, pa. Sve ima, sve ima, sve uh, ima. Ali, ali naš ne zna? šta nisam napisao. Ne zna šta, šta nisam, ali uskoro će zna preko neuralnih. <laughs> znaš da bi znaju i danas. Primijetio sam da često pute ljudi razmišljaju o stvarima i skačim na monitoru stvari o kojima su razmišljali, a ne izrekli ih. Sad, da li je to naša paranoja ili nije, tko će ga znat? Ili možda je to pitanje onoga, znaš, kao želim kupiti crvenu Škodu, Oktaviju, pa odjednom oko sebe vidim samo crvene Škode, Oktaviju. Nije taj slučaj. Ne. neko se sjeti prijatelja na Tahitiju kojeg se nikad ne bi sjetio. Imam dva objašnjenja za to. Ili da neki super kompjuter proračunava sve naše misli pa zna sljedeću ili da ih neko čita. Mm. Jednako su oba dva objašnjenja lude. Ajde čujem da čujem. Čisto, čisto, da, čisto da, da, ti, pokažem da, da, Ajde šta, Čipi da GPT znat ko si ti Ajde da vidim kroz na ona... koji postaju pitanja. I u kako, kako, me vidi. Da vidim, znači, Sigurno... Evo ovako, jedno od pitanja, znači on je napisao da postavim mi pet pitanja za krem, Krešimira Miška. Ništa nije pisao ko, pisao ko, si ti, šta si ti. Znači, evo, jedno od pitanja uh, uh, Can you discuss your current research projects and how they contribute to the field of artificial intelligence? Uh, znači, ja takve projekte nemam. Nije baš jako pametan. Idemo dalje. <laughs> <laughs> can you discuss the potential impact of artificial intelligence on society industries? Ok, to je pogodio. A to si recimo. mogu i ti napisat samo što si pogledao par podcasta, jel tako? Da. Pa onda. <laughs> yeah. uh, can you discuss any exciting developments or advancements advancements in artificial intelligence that you believe that have a significant impact in, near future. on zapravo poznaje, poznaje, nekakav kontekst. On u stvari ne poznaje ništa. Jer sve o čemu se tu stvari radilo u ovoj priči nije umjetna inteligencija. Što je? Čemu Nego se radi? priroda stvarnosti. To je vrlo bitno. Samo okay. ona, ona može prepoznavati samo ono što je u nju u algoritam stavljeno. Ne može ništa izvan toga. Tako da se ne bi u to puno uzeo Uvijek ostaje, dok mi recimo, kao živa bića, uh -huh. ako smo živa, bića, ako nismo non-playing characters, mi stvari imamo povratnu spregu sa onom takozvani uh -huh. Akašom. Tamo dobije još ideje, ali tamo i vraćaš svoje jedinstvene, unikatne doživljaje i tako uh -huh. je gradiš. Uh -huh. Dok ovo informatičko polje kao nekakva inverzija lošija koja se gradi, jer ova tehnologija ti ustvari radi principe duhovne stvarnosti u materijalnom svijetu u jadnijem obliku. Uh -huh. Kao da imaš super meč i neko ti da fiću. Ma ne kao da imaš aviona, neko ti da bicikl na toj razini mm. znači ovdje nije dvosmjena sprega ovdje to što ti ulaziš samo je niz informacija koje služe tom nekom da tebi prilagodi story. i to je to ništa se on time posebno ne obuhvaća evo meni su ova pitanja baš pokazala besmisao toga ako je od toliko tema se sve svelo na ovih par pitne umjetnoj inteligenciji mm -hmm. sad bi takva inteligencija te navela da je to jedina stvarnost ona je jako pametna mi pričamo o umjetnoj inteligenciji mm. a ja uopće ja, za mene umjetna inteligencija nešto totalno bezveze naš uopće mi uopće nije faktor kad ja razmišljam o svijetu, i zato ja razmišljam o svijetu kroz psihodeliju, kroz, kroz metafiziku, kroz fraktalnu geometriju, a ne kroz tehnologiju. Uh -huh. uh, zanimljivo mi je ovo s da, da, vidim da li, se si čuo ovaj, za te stvari. Da li stvari? si <laughs> <laughs> ovaj, znači, ok, prošli smo chat GPT, Neuralink. Uh, šta misliš o kriptovalutama? Pa mislim da, li, da, što... da li isto spadaju pod trans, nekakav transhumanistički... Ovaj... Pa znaš kaj, na jednoj razini utac. zapravo i ne. Činjenica jest da za postojanje valute moraju postati transhumanistički alati, računala i sve to. Ali isto tako činjenica da su kriptovalute, pogotovo Bitcoin, decentralizirane. Uh -huh. Isto su tako činjenica da nad njima nemaju ovlasti, vlasti, nikakve druge vlasti i tako dalje. Tako da, eventualna zapka, zamka Bitcoina bi mogla biti što te zahtjeva da budeš online. Znaš ono, a cijeli svijet hoće to. Ali ako si ti prihvatio da je svijet ide u tom smjeru da često moraš biti online, pa nadamo se ne i postati dio metaverzuma za uvijek. U, u tom kontekstu ti Bitcoin je zapravo izmiću klasičnim centrima moći. Bankama, proizvođačima novca. Koji je, ko je na to uopće? Pa to niko ne zna. Jesu to kratice, jesu, jel to čovjek, jel nije, jel to, jel to, to neka zna. Ali, ali ne moraš ni znati tko je. Eh? Zato jer uh, onaj princip pomoću kojeg se stvara taj novac je tako decentraliziran da ti na neki način možeš i struju gasiti po svijetu i tako dalje. E sad, u kojoj mjeri često puta sustav radi ovo? Sustav često puta daje dobre stvari da bi ti na širem planu uvukao u nešto. Znači, primjerice, ne znam, neka banka pokrene svjetski ekonomski kolaps i onda sustav bankrutira tu banku. Ali svjetski bankarski sustav je uništio tu jednu banku da bi otišao korak dalje. Tako je ovdje. Mi možemo reći da nas Bitcoin veže u vrijednosnom smislu uz elektroniku. Nema Bitcoina bez elektronike. To bi bila, recimo, njegova zamka. Ali što se tiče zamke u svijetu gdje već postoji digitalni novac, karbonski novac i budući, čini mi se da te kriptovalute zapravo predstavljaju čak i neku vrstu, možda čak i opozicije. Uh -huh. Prije sam onak mislio, ono, sigurno neki trik. Sigurno su Bitcoini napravljeni koji sve ima neki trik, ali kad pogledaš njihovu decentraliziranost u nastanku, ti zapravo vidiš da je to sasvim dobar, sasvim dobar koncept i ideja, čak ima svoje manifeste, mm. kriptoanarhistički manifest i tako dalje. Tako da, eto, ove sekunde bih rekao da je Bitcoin puno manje nazirana valuta, od bilo koje druge i s obzirom nijedna valuta nema pokriće, ova ga još kao nekakvo kao ima unutar mm. tog svojeg takozvanog data mininga i to, ne. Mm. Jeste čuo za NFT? E, misliš za ove lažne umjetnosti? Pa to ti recimo pokazuje upravo situaciju u kojoj se događa danas, kao ljudi kao kažu ovako, jao, tu je tako skupo, vidiš kupi stan ili kuću, ali kad dođemo u metaverzum, tamo ćemo imati svi sve. I sad odjednom imaš te lance tih proizvoda, one su zapravo naliku u serigrafijama nekim vrstama, znači, on imaš ono, koje u serigrafijama si imao sto slika, iste slika, jedan kroz jedan, dva jedan kroz sto, dva kroz sto, tri kroz sto, i sad zapravo de facto je cijeli taj sustav uvod u kupovanje umjetnih umjetnina, umjetnih prostora, umjetnih naslonjača i svega umjetnog što si treba za tvog umjetnog avatara da bi umjetno živio u metaverzumu. Znači, jednostavno se ekonomija seli na internet. Ljudi kažu da je Bitcoin internet novca, a zapravo bi to moglo biti e, zapravo je to internet novca, a ne novac interneta. Tako je ovo. U stvari se stvara jedan, e, za početak je magično i čudno, a kako je to neobično. E, imamo nove vidove uvjetnosti, nove ideje koje isto funkcionira kao stara umjetnost. I stara umjetnost je bezvredna. Ali netko proglasi sliku jako vrijednom i onda je svih hoće kupiti. Pa poznati su primjeri. Tako da mislim da je to zapravo dio stvaranja jednog umjetnog okružja. Jesi, jesi, jesi upoznat zapravo s tim što, što u svojoj suštini NFT predstavljaju? Ne znam na šta misliš u suštini. Znači, e, poanta, recimo kad govorimo o, o analognom svijetu, sad evo spomenio si malo prije, umjetnost, pa evo, možemo uzeti za primjer sliku Mona Lisa, mislim, na taj način je to nekako najjednostavnije za opisati. Mi u analognom svijetu znamo koja je Mona Lisa original, jel tako? barem mislimo da znamo. I zapravo ideja iza NFT-a je kako to postići i u digitalnom svijetu. Jel ti sad na kraju, recimo, ovaj našeg razgovora, Anton će uzeti kameru pa ćete fotografirati i ta fotografija koju on napravio će biti unikat, jel tako? I kad mi stavimo online, tu fotografiju god hoće može sejvat, može koristiti god hoće na nekim drugim mjestima. I mi ćemo vrlo brzo zapravo ovaj, izgubiti izgubiti, trag, uz, izgubiti trag zapravo originalu, ili tako? Unikatnosti te slike. E to ti je poanta NFT-a zapravo. Mm. Sve, sve, počiva na tehnologiji uh, blockchainu. Ovaj, na blockchainu zapravo radi i Bitcoin. Uh, njegova prva funkcija je monetarna. Ovaj zapravo jedina funkcija monetarna u odnosu na one neke druge alt, altcoinove kako oni nazivaju neke druge alternativne kriptovalute i to je zapravo i NFT-a. Isto kako u digitalnom svijetu pronaći uh, original uh, zapravo pomoću zapisa u blockchain ali tako znači se u zapisu, pomoću tog zapisa će se znati koja koji je digitalni proizvod ili slika što god nebitno digitalna karta za, za, za ovaj recimo, za pres, pres, predstavu recimo krešimira miška ovaj uh, pošto si postavi glumac sada, uh, moći ćeš na taj način prodavati digitalne ulaznice, jel tako, svaka će biti uh, unikatna, posebno označena. To je, to je poanta nft eva uh, Htio sam s tobom proći ove neke zanimljivosti recimo iz, iz, iz mainstream svijeta, svega onoga što se događa danas da, da, da vidim kako je tvoje mišljenje o tome. ovaj eh, eh, Ali ajde, ajde da eh, se kratko zadržimo na eh, mislim da nismo puno rekli o, o, o tvojim psihodeličnim iskustvima. Dosta, dosta otvoreno pričaš, eh, pričaš o tome. Eh, jel možemo možda o halucinogenim gljivama, psilocybin ili ne znam s čim si, s čim si eksperimentirao tu. Kak, Gle, kako, ja, ne vidim, ja ne vidim tu zapravo nekakvu potrebu za nekakvom a, posebnom tenovitošću. Okay. Zato jer... zove kao i duhan, kao i razne biljke u ostalom, tako postoje halocinone biljke koje se koriste tradicionalno u, u Africi, u Južnoj Americi i kod nas tu davno. Pa tu ti po ovim našim livadama, tu oko Zagreba imaš valjda 200 raznih biljaka halucinogenih. Samo za razne namjene, oni su nekad davno bili poznate kao dio travarske e, nekakve metode liječenja. Oni su psihijatri prirodni, ajmo tako reći. Jer oni u stvari ugase onaj tvoj zadani dio mozga, zadane mreže, tvoje ono lažno ja i ostaju ti visoke kognitivne sposobnosti. Psihodelici nisu droga. Oni ne stvaraju toleranciju ni ovisnost, to je neka druga priča. I ne moraju nužno imati vizije. Oni moraju imati uvide. Nije čak ni bitno da li imaš uvide. Posljedica uvida je to što oni miču tebe za, volan, za volana. Al kojeg tebe miču? Onog lažnog tebe. Onog sagrađenog od nevropskih mreža, onog koji voli, koji mrzi, koji hoda, koji želi, možemo nazvati ego. A što ti ostaje? Ostaje ti visoke kognitivne sposobnosti i na što usmjeriš pažnju. Ali ovaj put vidiš stvari bez koncepta za kojeg nisi ni u koji mjeri ti određuje sliku. Ja hodam kroz prirodu, gledam grane, ništa me ne diraju. Da hodam, hodam po Jupiteru i gledam Jupiter ovo drveće, bio bi fasciniran kako je fenomenalno, dok se ne bi ne Tako da u tom kontekstu, kasnije kad imaš, nemaš vizije, možeš imati samo uvide. Možeš imati neki vid razgovora sa samim sobom. Možeš razmišljati o stvarima iz svoje prošlosti, možeš se baviti traumama, možeš razmišljati o svojim prijateljima. Mi smo i prijatelje nekako vidjeli sa 15 godina, 20 na jedan način i zaključili njihovu sliku u glavi. A oni su se promijenili isto na razne načine, pa mi to i ne vidimo osobine koje su se kasnije pojavljivale. Znači, omogućava ti da vidiš svijet izvan okvira percepcije. Evo daću primjer, to je kod imaš zelene nauče, ali svijet je zeleno. Kad jednom ih skineš i vidiš, a postoji plavo i žuto i crveno, ali si ti to vidio. Ključno je da psihodelik ti radi kroz iskustvo. I onda vratiš zelene na i opet to ne vidiš. Ali se sjećaš da si vidio. Zato se sjećaš, kreću procesi unutar mozga, neki pogledi otpadaju, neki drugi neuronski lanci se stvaraju. I tako. Tako da, evo, pa danas se psihodelici koriste masno u već eksperimentalnoj medicini. Dakle, gdje je problem? Ti imaš u, u Americi u jednom sveučilištu, to je čak na dva, John Hopkins i New Yorksko se učili, i u Adelaide u Australiji su davali psilocibinske gljive, ljudima u terminalnim fazama, znači na samrti i onima koji boli od PTSP-a. Pokazalo se da nijedan razgovor, nijedna tableta nije nikad tako dobro djelovala kao psilocibinske gljive. Zašto? Ne zbog vizija, zbog simbolike, zbog nečega, ja želim vidjeti šareni svijet. Ako to hoćeš, odi na internet. šarenje i to ti je to. Nego zato jer im je u stvari su stekli nekakva uvid iskustvo da nisu oni to što misle da jesu. Da nisu oni svoje modeli interpretacije iskustva da nisu oni svoje ja ja je model interpretacije iskustva ali to imaš na intuitivnoj razini ne ovako for pardon uglupio sam mikrofon ne ovako kako sam ja tehnički rekao da ne bi sad neko očekivao daj da vidim kako je to kad nisam ja ali u biti se taj mehanizam događa i zbog toga šta znam od toga pa ne znam šta to sad koje bi bilo pitanje šta bi ti sad htio o tome da ti ja pričam <laughs> ne, htio sam, htio sam te ja sam je, knjigu je, knjiga on je beskrajni kozmički orgazam je opisala te vizije koje su mm -hmm. za mene bile jako poučne Kasnih više nisam ni imao. Jer u jednom trudu kad sam skužio, čak ja sam stvaram te u svom mozgu. Mm. To, sam, to cijelo mi si ti sam sa sobom, nema nikog drugog. nema ni Boga, ni Ajhuaske, ni do... to si ti. I onda sam shvatio, odjednom ih više nisam imao, nisu mi bile potrebne. Oni ti služe mm. da ti priču prenesu. Na način, jer tvoja poslije zna kako ćeš i ti najbolje shvatiti. Kao, jesi čuo za Wim Hofa? Da. Kako on kaže, get high on your own supply. Točno, upravo tako. <laughs> jesi eksperimentirao s tim tehnikama disanja možda? Pa gledaj, ne znam ti koristiš šta izraz eksperimentirao. Ja stvar mm -hmm. ili koristim ili ne koristim. Nikad ne radim ništa kao eksperiment. Mm -hmm. e, imao sam raznih vrsta vježba disanja u kontekstu nekih drugih stvari koje sam zadnjih pet godina radio. Konkretno Wim Hopovu nisam koji mnogi druge, jer sam ljena, ljenčina jedna i tako dalje. Mnogi moji prijatelji jesu, dali su se u to i tako dalje. To je to. To je to. Wim zapravo priča o pomnosti. Kuš. Šta ti je pomnost? Ljudi pitaju šta je to pomnost? puno izraza još kruži. Mindfulness, svjesna mm -hmm. pažnja, awareness. Nikad nisam ni čuo za, za zato izraz pomnost. Zato je riječ pomnost jako dobro. Evo sad ću ti reći šta je pomnost. Okay. Evo zamisli da imaš nuklearnu bombu sad u krilu. 20 megatona. ne, evo, samo 5 kilotona. Dosta. I imaš crvenu i zelenu žičicu. Vidiš ih jasno, imaš škarice. I moraš preseći zelenu žicu da ne eksplodira. Kako ćeš to učiniti? Vrlo pomno. E pa, to ti je pomnost. I sad zamisli tu vrst pomnosti primjenjeno na bilo šta hmm. e, kakav je tvoj odnos i kakvo je tvoje mišljenje mislim o, o, ovaj, ovaj podcast i brend sam ja nekako e, osmislio na način da, da promovira ideje cijeloživotnog učenja rada na sebi e, e, kako, kako si ti učio do sada kroz svoj život evo vidim na razno, na razno razne načine Uh, koliko je bitan dio tvog života, recimo čitanje knjiga. Pa gle, učenje kad nekog nešto zanima, onda se baciš u to, znači ja sam u životu stvarno čitao puno knjiga. U zadnje vrijeme već baš i ne. Ne da mi se više čitati, osim stalno ih moram zbog nekih tematika, ali nije samo stvar učenja. Jako dobra metoda za učenje je buljenje kad dugo bulješ u nešto. To je fenomenalna metoda, možda još i bolje od učenja. Pa ključni entuzijazam, mene što je zanimalo, u to sam se bacio. Kad me počeo zanimati finger peaking, poj, bacio sam se u to. Kad me počelo zanimati ovo, bacio bi se u to. Sad kad su me poj, zanimali Liri, Slaveni, cijela ta autohtonistička priča, bacio sam se u to. U te godine kupio sve knjige koje su postojale, pročitao, ne pročitao, uh, vidio kaj se zbio. Znači, ja mislim da je to onaj princip koji bi bio da postoje demokratske škole. Onda djecu pustiš da radi što hoće i uči ono što žele. I naravno da postižu jako dobre rezultate u svemu. Ne? Tako da, što te primi, a ovo, ovaj rad na sebi, ne znam, tu smo opet izgubljeni u riječi. Ja mislim da bi ljudi trebali presjeti konačno raditi na sebi. <laughs> Od toga je puno nevolje izišlo. Ja radim na sebi. Čekaj, ko si ti? Pazi, ako ja radim na sebi, da li ću se fokusirati na ovog ja koji radi ili na sebe na kojem se radi? Sada sad imaš lažni ego i onda radiš na njemu. Meni to nema smisla. Meni puno više ima smisla uh, ideja prestati raditi na sebi i, i pitati se ko sam ja. <laughs> <laughs> to mi se čini smislenije. Ali dobro, ajde, razumijem, kad ljudi jer vele radi na sebe, misle nadvladat neke svoje mane, programe i takve stvari koje misle da im loše čine, čisto da budu sretni u tom smislu. Ja bih rekao da ljudi zapravo ne rade na sebi, nego odrade sebe. Oni u stvari kroz rad na sebi morali sebe uklonit malo po malo i tako. Ako on to ne naprave, onda ostanu samo ovisnici. Onda ostanu samo ljudi koji za svako pitanje islamske konstelacije koji za svako pitanje zovu nekog čovjeka kog se proglasili učiteljem u svojoj glavi i dalje zapravo samo jedno ropstvo za mene drugim, ništa posebno. Ne? A kako se zove, s obzirom da se danas mnogi ljudi pitaju ko sam ja, još uvijek već puno veći broj njih radi na tom ko sam ja, bez da su odgovorili na to pitanje. Ali zapravo ne znam šta sam ih htio pitati. <laughs> kako sam učio? Pa koji svi drugi? Malo pričam s ljudima, malo čitam knjige, ako me zanima pamtim, ako me ne zanima ne pamtim, i tako idem kroz život i za nešto sam čuo, a onda kao što si vidio za neke druge stvari nisam čak ni čuo. E, imao si priliku intervjuirati Joe Dispenzu, je li tako? Jesi? Da. Jesi. Šta si naučio od njega? Pa gle, da, mislim... da, da li ti on, on spada? I čitav, čitav taj, mislim, uh, u Americi terminologija je sljedeća, self-help, personal development, personal growth, ta industrija je počela nekih uh, ranih 20-ih, uh, znači 1920-ih. Uh, mislim da je jedan od, od pionira, onaj Charles Hanel, koji je napisao uh, knjigu The Master Key System, pa su za njim krenili svi. Ovaj, pa eto sad, kad odemo ovaj, nekako u, u budućnosti ili u zadnjih desetak, dvadeset godina, sad su ono, uh, nekakvi uh, učitelji kao Joe Dispenza pa Bruce Lipton, ljudi koji si i ti intervirao i tako dalje. Šta ti misliš o cijeloj toj ja u njihovoj priči, njiši, Ja u, njihovoj, ja u niši mislim sve najbolje. Sve najbolje. Uboli su pravu stvar, to je to. Okay. Jer Joe Dispenza nisam naučio kroz intervjue. Nego dođe Dispenza, pa pročitam knjige do radim scenarij, ne trebam sve podatke zapamtiti, ali ono, makro mi je sve jasno. Dakle, on je u principu rekao ovo sljedeće. I zapravo je odgovorio na jedno pitanje koje se mnogo čovjek možda pitao, ja sam recimo, prije 20 godina 30. Kad sam prvi put shvatio da placebo nije da se ti osjećaš bolje, nego da zaista ti nestane nešto. Imaš kraste na koži, popiješ lažnu tabletu i one nestanu. Što znači da si ti popio uvjerenje. Jasno je da tako nešto ne može raditi jer se temelji na varanju. Ne može hmm. umići kod doktora i da nam onda uvijek lažnu tabletu ako ja znam da je lažno ništa toga. Zato je placebo na najizgled neupotrebljiv. Ali u biti je upotrebljiv na način kako je to dispensa rekao. On je rekao što ako placebo postane način kako placebo radi. Razumiješ način kako radi i to ti postane placebo. Na još jednostavni način rečeno, kad shvatiš da te misli mogu ubit, počneš se pitati što misliš. Znači, kad je on jednom objasnio na koji način, a zapravo što placebo govori? Placebo govori da naše unutarnje uvjerenja stvaraju fizičku stvarnost našeg tijela. On govori u stvaranju o i magiji. On ne govori o self helpu <laughs> Placebo govori da, da moje uvjerenje stvara ovo, ovo tijelo kao da je on neki avatar nematerijalni. Doslovce. I zato je to jaka priča. Biologija vjerovanja, Bruce Lipton. Pff, fenomenalno. Uvjerenja u nematerijalnom umu naprave to da mozak kao direktor firme u skladu s tim pošalje u staničnoj tekućini oko stanica tvari, to je zapravo epigenetika na staničnoj razini i onda zapravo tvoje uvjerenja, ovo je opasna situacija, a ovo nije opasna. To ti misliš. Ako vidiš čovjeka u mračnoj ulici, to ti misliš da je opasno. možda nije. Znači, tu, te oba dvije stvari koje sam spomenuo, pokazuju da zapravo naša unutarnja uvjerenja diktiraju fizičku stvarnost našeg tijela doslovce. I ja mislim da su to upravo prave stvari. Ali to za mene nije self help, ni blizu. U kojoj kategoriji bi ti njih stavio? Pa ja bi njih stvario u kategoriju razumijevanja kvantne stvarnosti. Znači, ideje gdje misao zapravo oblikuje iluzornu materiju koja nije uopće tako fiksna kako se čini. Mm -hmm. Znači, to sasvim na druga, to uopće nije rad na samo sebi. To je mm -hmm. uklanjanje samog sebe i sve što ti misliš da ti jesi. Mm -hmm. To je prepoznavanje mehanizma kako si ti kroz svoje navike stvorio mnoge svoje loše navike. I ponoviš ih puno puta. I ti ne možeš njih izbrisati. Ali jedino možeš napraviti da sa tom, tom istom svjesnom pažnjom, pomnošću, kojim se radi o te loše navike, ja se ih ponavlja ponavljao, da počneš raditi nove, da ovi stari lanci odumru. A to se zbiva, to se radi ponavljanjem. Mm. Znači moraš samo tvrdo glavo 250 puta ponoviti, bit ćeš Josa Trijani, bit ćeš Luka Modrić. Talent postoji, neka razina, ali generalno ko je ponovio tisuću puta, taj zna. Pa, Dražen Petrović uvijek je ostavio za treninga još gađao, dok drugi nisu. Znači, ponovi, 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 ponovi. Ali smisli što želiš ponoviti? Ako sto put ponoviš, joj nesretan sam. A onda si nesretan. Mm. Kužiš. Znači, je tako da Jody Spence, oni, oni su upravo taj dio tog novog. Samo kad ljudi ne razumiju, u stvari, što oni, koje su implikacije tog što oni govore. Oni se zadržaju na biolozi, bilo i vjerovanja, kako da se pomognu, kako da se zdravlje riješe, placebo ste vi, ali o čemu se tu ustvari stvari radi? Pa tu se u stvari radi da svoja uvjerenja u nematralnom umu mijenjaju fizičku stvarnost svog tijela. Kad bi ja tebi rekao da možeš svojim mislima promijeniti svoju ruku, jer bi to nazvao magijom. Možda bi. E pa u ovom slučaju se to tako radi. Zato su oni meni dobri, jer pokazuju koliko je nematerno uvjerenje zapravo u središtu stvari. Da li, da li prakticiraš te njihove ideje u, u svom životu? Gle, za nekako? ovako ću ti reći. Te njihove ideje se prakticiraju, oni se dobro je znat. Ali samo znanje o tim idejama ne pomaže puno. Zato jer ti moraš se ne uvježbat na njih, jer ono se ne treba uvježbati. Ti to možeš odmah napraviti. Moraš se uvježbati da se prisjetiš. To je izazov. Znači, svaki čovjek bi ove sekunde u ovom gradu cijelo mogu biti prosvjetljen. Samo kad bi se sjetio da se mora prisjetiti. A se ne sjeti. Jer hoda u žurbanoj rovi. I čak se ne, ne zna da se treba prisjetiti. <laughs> Tako da u kontekstu toga, kako sam se pet godina, recimo, šest intenzivno bavio tim tečajima pomnosti i svega toga, gdje sam vidio da je to zapravo ta ista psihodelija, sve se to spaja u jedno, kad jednom naučiš voziti bicikl, kao kad jednom ovo primijetiš, ne možeš više ne primjećivati. I ostalo je sad ono jer prvi put primijetiš u jednom od deset puta, i onda malo po malo primijetiš u četiri od deset puta, i možeš eventualno se malo preprogramiravati, otkretati se u nekom smjeru, da stvaraš zapravo prostor. Ti ne možeš promijeniti sebe toliko, ali možeš za početak stvoriti prostor između akcije i reakcije. Znači ti tako misliš, misliš o ovom čovjeku, dolazi čovjek obučen kao neki klošar. Nemamo se zavaravati. Niko od nas nije politički nekorektan čovjek lišen ideja, svi ljudi su isti. Odmah imamo ideje o čovjeku. Šminker, cigo, zgodna ženska, glupa, pametna, odmah imamo ideju. Ali da li će nas ta ideja odrediti ili ne? Ako se ne sjetimo, hoće. Odmah ćemo se ponašati prema tim ljudima u skladu s našim percepcijom. Ali ako se sjetimo, čekaj malo, šta me briga šta mislim? Mislim jer ne mogu drukčije da tako sam učiti, ali ne, ne zanima me što mislim. Briga me. Znači, i ih koristim sve to, ali ja to ne koristim na razini tehnike. Jer tehnike je, su banalne i jednostavne. Samo se trebaš sjetiti da se trebaš sjetiti. E, mm. I sad u tom smislu apsolutno da. A, ali to ti opet ne znači jednu stvar. Kad ono popiziš, kad si ljut, kad si najljuči, kad te užasno boli glava. Sjećam se jednom večer prije stanovitog, vrijeme užasno bolila glava u srednoći. Onda sam pokušavao napraviti tu vježbu. Ovo je moje osjećaj glave, ali to nisam ja. Nije lako kada ti živo stvara izazove. Kada ti stvara, kod Jozi Spenci, koji je bio skoro na Lidost i svi doktori veli stari bit ćeš invalid, a on je našao snage da zamišlja kako mu kralježak raste u tom kaosu. Znači, uvijek je prije svega reći o disciplini uma. Znači, ono što, bi, što je Kasanina rekao, um znanje. Znači, znanje o stvarima i disciplina vezano uz to. To je bila ta vježba. Ima ljudi koji su tako jako pametni i sposobni ili takvog karaktera, da čim to kaže da oni to odmah primijene, bez malo vježbanje i pauze. Kužiš. Dok neki drugi vježbaju godinama, pa ja kao nisam uvježbao to je stvar koja uopće je više stvar kako ćeš apsorbirati spoznaju i integrirati nego da moraš sad nešto odrediti. Za normalnog čovjeka naravno to su vježbe. Prvo vježbaš kako da ne reagiraš za banalne situacije. Da bi onda bio vježban kad dođe ozbiljno. Kako vježbaš? Pa prisjećanjem. Kako se prisjećaš? Pa evo recimo dogodi se neka loša stvar i ti si sam sebi kažeš, ne očekuješ nešto loše. Kažeš sam sebi, ako se nečeg bojim to je loše ako se nečeg veselim, nečem veselim to je loše i to ponoviš par puta kad god ti dođe situacija odjednom ćeš ti nakon par puta što se to ponovi ustanovi da ideš u slijedeću kriznu situaciju i da ti fali neki dio tebe da se više ne živciraš znači to preprogramiravanje se u mom iskustvu zbiva nevjerojatno brzo mi mislimo da je teško a zapravo naš um ne može prihvatiti da su stvari lagane toliko su lagane ali veliki je potrat u mjesec dana se čak i tri četiri puta prisjetiti naravno prvo moraš imati neku ideju o stvarima da bi znao koji je mehanizam. Zato je knjiga Placebo ste vi vrhunska. Pa ono mm. je njegov CD. Upravo ti to to. Na njegovom CD-u koga ga To je velika razlika od think, uh, Self Help i Think Pink For. Imaš tu tih raznih voriteljica koje ti ljudima prodaju ženskama koje nemaju novca, teško se budu. Obustite se lijepo, sredite, samo se dobro osjećate. Opo. Pa nemamo se mi zavaravati. Ti ne možeš sebi na frižderu nabiti natpis danas se osjećam dobro i onda se osjećaš loše i onda se hoćeš ubiti. Jer tu piše da se osjećaš dobro i ti, to ti pokazuje koliko si u kontradikciji sa svojim željama. Rađe si napiše kao što reče ja moj prijatelj, osjećam se kako se osjećam. Ljud sam, ljud sam. Sretan sam, sretan sam. Izrazi se. To je poruka svemira. Ali, to kad se, ali, ali pripazi da te tvoje percepcije ne odrede. Da ne određuju tvoje reakcije, tvoje percepcije. Nemoj vjerovati sebi. Znaš, sjeti se da si sve izmislio. Ja sam znao biti u situacijama da s nekim posvađam, bi jasno, ma nisam se ni posvađao. Neko nešto kaže, ja se zabrijem da mi se nešto dogodilo. Pa ja sam bio tako, nakon pol sata sam takve scenarije izvrtio, ja sam bio nevjerojatno ljut. I jednom trutku se zamislim u takvom stanju, čekaj malo, stavim pažnju na tijelo, vidim tu grč, tijelo stoje onak spremno, aha, vidim, vidi, spremam se za napad. Onda si mislim, čekaj malo, a šta ako sam sve izmislio? Naravno, ja uopće nisam, u tom trenutku nema šanse da bi ja to mislio. Ne, on je kriv, ja sam ja sam ispravan. Ali šta ako sam sve izmislio? I onda se, sam rekao, ok, neću se ponašati kao da je to istina, neću ništa napraviti, možda sam izmislio. I kad sam se tako počeo ponašati, imao sam odmah prilike vidjeti da sam zaista sve izmislio. Mm. Tako da svi ljudi koji misle da ih ove sekunde neko mrzi, trače, ogovara, ovo ono, ljudi moji, sve ste izmislili. Če sve probleme ste izmislili, čak ste i samog sebe izmislili. To su vam malo i drugi pomogli. <laughs> Šta si naučio od Roberta Torea? Pa gledaj, ova bi, priča ti ova priča ti je uvijek ista. Znači u današnje vrijeme postoji samo jedna tema, tema prirodi stvarnosti. By the i way, čekaj, što... sad prije nego što odgovoriš, ovo je za moju dragu kolegicu ovaj iz posla, ona, ona je, ona, je, htjela, ovaj, ona je isto tvoj veliki fan, pa je htjela da te pitam ovaj, nešto o Robertu Tore. Gle, Robert Tore, to je bio genijalac. Genijalac i ova njegova knjiga Imali života prije smrti je apsolutno fenomenalna. A zašto je fenomenalna? Ne zbog toga što je on rekao nešto esencijalno novo, nego u ovoj cijeloj tematici kojoj mi sad pričamo, kojoj mnogi ljudi se bave, spominjao si i Liptona i Dispensu, Tore nije s te priče, on je onako, ma ima on još bolje, ja ti obožavam ljude koji kažu da su loše sreće, depresivni i tužni, to ja volim, volim iskrenu, više volim iskrenu tu nego lažnu sreću. Mm. Uglavnom, danas je najveći izazov kako istu stvar reći na sto načina i svakog onda neki način od tih pogodi. Robert Tore se baš nije da, naravno bavio ovim stvarima i da bi se odbavio tim tehnologijama. Ali on je dao takav duboki uvid u toj knjizi o smislu života prijatelja i tako je dobre riječi upotrijebio, Tako je to dobro sročio. Da tu se više ne može od vas sadržati od forme. Njegov sadržaj da nema takvu formu ne bi bio taj sadržaj. Tako da, to je moje mišljenje. Fenomenalan. Fenomenalna knjiga, fenomenalan čovjek i ono, jednostavno nije bez veze da je ta knjiga jedna najprodavanih knjiga uopće kod nas. A ima vrlo tešku tematiku, možeš i čitati po pet stranica i ne više od toga. Jer inače se zgubiš. Eto, to vam mislim. E, idemo za, za, za kraj. Jedna, dva vrlo lagana pitanja. E... A šta, misliš da su ova bila teška? E, o, o, ovo, su, ovo su do sad bila jako, te, ano, jako lagana pitanja. No, sve. No, sad, si mu Ali, sad će biti tek teška. Misliš da će biti teška? Čim se rekao da su lagana, to će biti nešto zeznuto. da, upravo, da, čujem. Si. Upravo, da čujem. upravo si. Upravo si u pravu. E, kako ti e, gledaš na smrt i sad vidi ja, ja kad komuniciram s tom e, mislim da, da bi trebao prije nego što postavim pitanje ti reći na kojoj razini ovaj, da mi daš odgovor il, il, jako si slojevi znaš možemo ići na ono što si rekao materijalnoj razini nekakvoj psihološkoj razini pa postoji neka možda koja između biološka razina pa duhovna razina i tako dalje ja sam, ja sam primijetio da kad god sam ti postavljao pitanja, ti si češće išao na ono najdublju razinu, išao si na duhovnu razinu. Pa ajde probaj otpakirati tu temu smrti i, i svoju percepciju ovaj, na, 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 tu tematiku kroz sve razine. Pa gle, problem je u tome što većina tema jesu više razinske. Yes. Prema tome, ako ti nekomu hoćeš zaista odgovoriti. Ljudi kad na, tek kad nauče razmišljati više razinski o svijetu, će dobiti neku sliku u svijetu. Jer ono što je na jednoj razini istina, na drugoj nije. Evo ću banalni primjer. Evo najbanalni, to će svako shvatiti. Uzmimo dva super informatička giganta. Hewlett Packard i Microsoft. Oni proizvedu novi printer. Na jednoj razini su oni konkurenti u proizvodnji tog printera. Ali na nekoj drugoj razini, neki njihovi razvojni timovi zajedno sudjeluju na razvoju nekih novih proizvoda. Znači imamo situaciju gdje su dvije tvrtke u isto vrijeme konkurencija i suradnja. Pa zašto bi onda svijet bio drugačiji? Zato neke stvari na nižoj razini, recimo tako se prirodu drži razvoj, Svi volimo prirodu. Ako je pretpostavka da je čovječanstvo uništilo prirodu, moramo nešto učiniti. Ali ako reći korak dalje, vidiš da postoji manipulacija i emocionalna ucjena. onda ćeš vidjeti ne čeka održivi od razvoj samo drugi naziv za tehnokraciju, ekonomski model. Znači, stvarnost je više razinska, tako i smrt. Niska razina je ona vlastita, gdje znaš da ćeš umret, gdje znaš da ćeš biti star, gdje nisi zbog tog nikako sretan. Još uvijek se do 50-60. nadaš da ćeš ti možda biti prvi kojeg to neće pogoditi. Ne shvaćaš to ozbiljno u jednom trenutku nekako si pomisliš, gle, e, i to je ta, taj trenutak u stvari gdje čovjek se eventualno može okretati u metafizici. Tek kad se ostvari sve svoje ciljeve i shvati da i djeca odrastu i da firme prođu i da sve to prođe. I ta jedna razina je naravno onako užasavajuća. Taj trenutak kad počneš stvarno umirati smrt, ono nikako nije neki lijep prizor. Ne? Na ovoj jednoj drugoj razini, kako se zove, je u stvari smrt neka vrst odlogiravanja u stvarnosti. I tako se kaže u principu umiranja u tibetskom prvo se odlogiraš od elementa zemlje, pa zraka, pa vode i tako dalje, odnosno gubiš vid, sluh. I onda se nađeš u jednoj situaciji, tako kažu tradicije, u kojoj si ti odjednom lišen tijela, a postojiš. To, pa to je veliki problem, zato jer ti sa sobom jedno što nosiš su tvoje navike i mišljenja, one jesu zapisane u mozgu, ali one su u tvojom umu. Što je veliki problem ako si ti recimo ovisan o hamburgerima. I glavno si kupiš hamburgera, šta kad si ovisan o hamburgeru, nemaš tijelo i ne možeš utažiti glad. Znači, zato kažu u tibetskom budizmu da ovo ovaj je prvi bardo život, zapravo mje, vrijeme za rašičava te stvari. I sad, u toj razini čovjek kad umre, još uvijek nije daleko stigao po meni. Tu tek dolazi onaj sistem paklove razine. Znači, ti paklovi su stvari njegove mnogobrojne psihičke konstrukcije, znaš, stvari koje je vidio. Ali ne kažem da tu nema nekih entiteta i bića. I sad tu ima cijela ova, kako bi se reklo, o, više razinska ljestvica, umiranja, znaš on sad opet se reinkarniraš ili se ne reinkarniraš ili u konačnici šta se stopiš sa nečim većim jednim, to mi je nisi izgledalo kao neka vrst smrti a možda i većin život ne tako da ne znam ono smrt je fenomenalna tema zato jer može čovjek ponovit sve što su mnogi ljudi o njoj rekli i čekate sam uh, vidi, vidi se da ovaj transhumanički svijet recimo se boji smrti kao što se jedan pompozni Drakula vampir teški parazit živi tamo u onom mračnom podrumu spava u ljesu na večer pije krv, ne smije na sunce, na izvor života. Drakulat ti u stvari transhumanizam na neki način u svojoj esenciji. i kao on vječno živi. A zapravo se boji smrti, boji se transformacije. Tako i transhumanizam ti nudi besmustno u klaudu, a zapravo ćeš imati pikselizirani um. našu znači više, više neće biti informacija od dve sekunde, bit će informacija od dvije tisućinke sekunde. Ti više to nećeš znati ko si ti, bit ćeš još dalje od ove sadašnje situacije. Ne? Tako da, e sad, zašto ne volim teoretizirati o smrti? Jer teorija ne pomaže u praksi. Što bi se reklo, usrećeš se s grlica šta god znao. Imao sam jedan san koji mi je to bio jako slikovito prikazu. Ali taj san je bio vivid dream. Ko psihodelično iskustvo. Trebao sam umret za par minuta u tom snu. Bio je kontekst, sad sam sećan koji nije ni bitno. Električna stolica, vješanje, nemam pojma. I ja si mislim ono, pa dobro, zašto nisam uplašen? U svom snu se čudim. Za pet minuta ću umret? A da, to je to sad će umret, pa će mi se otvojiti ja od tijela, pa onda ću za iznad tijela. Znaš, sve ja znam. Znaš, čito sam kod Raymond Amudi, Melvina Morsa, sve sam pročito, Anita Morđani. Ali moja, je ja stvarno nemam strah. Prolazi druga, treća minuta, ja se još uvijek čudim. Mislim se, ček, nije moguće. Što li bi od toga radi toliku dramu? I šta se dogodi? Da li pet sekundi prije smrti ili minutu prije smrti? Bilo kad. U nekom trenutku, sve to što ti misliš, znaš, samo otpadne. I ti odjednom vidiš kao da u nekom vrtlogu odlazi tvoja kćer i tvoja žena. Svi odlaze, sve nestaje i obuzim te jedan nevjerojatan užas. I tu tek vidiš da sa smrću nestaju vezanosti za sve stvari za koje nisi ni znao da si vezan. Tako da sam bio dok mi je mentalna struktura bila u tom snu, do dvije, tri minute prije smrti, ono, aha, umriću, dobro, tijelo odlazi, ja dalje bez tijela, aha, pa ću sred starog, znaš kako to već ide. Međutim, kad je došao taj trenutak, to je takav užas. Me je uzeo, jer sam tek u tom užasu vidio šta sve tu nestaje. Ovo su samo naše mentalne konstrukcije. Mi uopće nismo svjesni koliko smo uvezani u pletini. Tako da, to je jedan dramatičan trenutak i ono što vježbaju budiste na Nepalu i drugdje je kako da se ne osvijeste kad umra, reći. Kako da taj bliz doživlje u punoj svijesti. Kurš, tako da, eto, nažalost, sve je time određeno, ali dobro da je, jer sa druge strane čovjek u prilu kasnije do stvari. Znaš koliko ti možeš ploča snimiti, koliko možeš knjiga napisati, koliko možeš ćevapa pojest U nekom trenutku stvari izgube novitet. Kurš, I šta ćeš onda, ne? A mi bi svi htjeli ono kao naći jedan idealni status kvoj, onda vječno tako derati ali to ne ide. Fantastičan odgovor, ja. Hvala ti. E, Stvarno, ja sam imao, moj dojam odgovor je da sam nešto izmucao, ne. jer ne znam šta bi odgovorio. Da, ne. O, ovaj, tvoj subjektivnost Ja, moj prijatelj ima e, dobru rečenicu, uvijek kaže po mojem objektivnom mišljenju. <laughs> tako ja, tako ja volim govoriti. Po mojem objektivnom ne. mišljenju. Ne, ja, ti si ono ko, ko ovaj za, za razno razne su, super zanimljive Teme, ono ja, ja, ti dam, ja ti dam keyword, ti pričaš, ja ti dam drugi keyword, ti pričaš, ja ti dam treću, To je samo zato što ti pišu. upravo te keywords, A mi daj keywords ime nekog novometaša pa neću znati reći ni jednu riječ. Mislim da si upoznat da... sa keywordsima, je? Eh? Pa, biraš te, biraš te tipke. S kojima jesam. Da. Ok. Uh, hajde za kraj, mislim ovo može trati u nedogledu, ono. ja, ti, ja ti mogu nabacivati keyword oko kojih sam ja ovaj, entuzijastičan i strastven i znati željen, ono u beskonačnosti. Ovaj, I očito nećemo, nećemo danas nikako zajedno uspjeti dešifrirati ovaj, ovaj, koja je struktura stvarnosti i ovaj, šta ovaj je naš život, koja je naša svrha i tako dalje. Pa ja mislim da smo to već odradili. Misliš da jesmo? Pa, pa. Da. da. Pa već je bilo rečeno više puta. Koja? Pa za svakog... Je, algemija, za... doživljaj, u kom doživljavaš unutarnju duhovnu alkemiju. Uh -huh. I otkrivaš samog sebe. Da li to za tebe? Za svakog. Za svakoga Pa to je smisao života. Pa sigurno je smisao života da nađeš bolji posao koji ćeš onak izgubiti, da imaš djecu koja će onako stariti i umreći skupa s tobom, da si kupiš novi auto koji će onak biti hrpa mm. starog željeza za deset godina, mm. šta bi trebalo biti <laughs> drugo. Ali ono što se iznutra ti doživljavaš. E, to je vrijedno. To je dragocjeno. Tu se zbiva bitka. U doživljaju. Ja mislim da život jednostavno, ako ga definiraš kao doživljaj. Zapravo mislim da je život psiholično iskustvo. Zašto? Jer što je psihodelično iskustvo po definiciji. To je intenzivno iskustvo u svijesti koje ima simbolično značenje za tebe. A što je život? Intenzivno iskustvo u svijesti koje ima simbolično značenje za tebe. Što znači simbolično? Nas deset doživio osjećaj uspjeha. I mi mislimo, svaki od nas misli da je to zato jer je ovaj snimio ploču, ovaj je napravio kuću, ovaj je napravio firmu, ovaj je napravio kip, ali u stvari to nije bitno. To su samo sredstva koji su simbolično nama prenijela naš osjećaj uspjeha. I onda ideš dalje i to si iskusio, možeš u životu ići dalje iskusiti i bol, i sreću, i patnju. Na kraju krajeva mistično iskustvo je svima zagarantirano, jer to ti je bol. Naš psihodelično iskustvo se uopće ne razlikuje od one velike boli kad ti umre neko blizak. Svi simptomi su tu. Tako da u mojoj knjizi ovaj smrt transhumanizmu trans slobodan, smrt transhumanizmu slobodan narod ima poglede koje sam pisao kad je mama umrla. Znači u tih pet dana kad sam vidio taj proces, kad sam vidio koliko on isto vjetan kao psihodelično iskustvo, koliko ti isto izbasi iz cipela, promijeni kriterije, i tako dalje. Onda se poslije nakon par dana tvoje ja vrati i opet si ti oni stari, na dobro ili na loše. Ali tako da, psihodelično iskustvo je svakom zagarantirano. Kroz bol. Duševnu bol. Jer svakom će u krajnjoj liniji umret mama ili tata. Ako nećemo već razmišljati nekog ko, ko, ono, da se generacijski redosled kvari. Znači, to ti je to. Imaš sreće. Što bi se rekao, zagarantirano ti je iskustvo. Ili ćeš prvi ti umreti. Ne, zagarantirano ti više iskustvo. Prvo će drugi umret, pa ćeš ga imati, onda boš i sam umret. Možda umreš i ti prije mama i tate, nikad ne znaš. Ne, rekao sam, ovo sam govorio o onom redoslijedu. Znaš onu priču su yes. kada je došao kinez i rekao nekom starom mudracu, daj mi molim te napiši nešto jako dobro na kući, da mi kuća bude posvećena. I on napiše, prvo umire djed, onda umire otac, onda umire sin. I ovaj dođe, šta si mi to napisao, šta su neko umire, kako je to grozota. On veli meni, njemu, čovječe, pa napisati najvažniju stvar. Ako će se to zbivati tim redoslijedom, onda imaš sreće. It's all good, ne. Upravo to. Kad bi spomenio si u jednom dijelu razgovora, evo se zadnje pitanje, da ja, ja često sam se vraćao nekako u svom životu na to, spomenio si ljubav bez, bez objekta, ili spomenio si nekakav osjećaj, da se tako izrazim, da uzmem tu terminologiju, osjećaj jedinstva. Kad bi, kad bi kroz kroz taj kontekst ovaj z kad bi kad bi s tim riječima i s, i s tim pojmovima ovaj, pokušavao zamisliti nekakav kroz nadu i optimističan ovaj ne, ne, ne znam nekakav scenarij ovaj budućnosti, a, kako bi zamislio ovaj a, budućnost ljudskog roda? Kroz, što? Našeg, jednom. kroz, kroz ljubav koju si spominjao ljubav bez objekta ili kroz jedinstvo, kroz nekakvu pozitivnu recimo ovaj pa gledaj, ili... taj osjećaj ta sila je prisutna međutim pitanje je da li čovjek osjeća tu silu On je definitivno ima u sebe i neće je osjećati ako ne bude vježbao nema ništa bez vježbe na ovom svijetu kako se to vježba pa vježba se tako da ti prepoznaš šta je osjećaj u sebi znači mistično iskustvo sa sobom donosi nekoliko stvari osjećaj da je sve u redu da je sve smisleno povezano to je kao da veliš slome sa nogu da nesreća ali zapravo ti možda bila sreća za nešto drugo i tako dalje donosi osjećaj ganuća iznutra. Onog, kao ono kad bi se rasplakao od ganuća. I u principu je taj osjećaj stalno tu. Mi ga često put doživimo, ali ga ne obratimo pažnju. Vidimo svog psa, vidimo svoje djete, vidimo nešto što nam je jako milo i bune nam tu neka dragost unutra. E to je trenutak kad bi trebali reći, a vidi ta dragost tu i osvijestiti je. Jer taj osjećaj je u nama. I onda možemo mi taj osjećaj tražiti uvijek. Možemo ga tražiti kad razgovaramo na ulici s nekim, pa ti bude na trenutak drag, neki nepoznat čovjek, pa ga potražiš. I kad ti razviješ taj osjećaj u sebi, to nije aktivno voljenje ljude gdje njima skidaš košulje, majce, evo sto kuna i tako dalje. Nego to je na neki način neko razumijevanje, em da svako vodi svoju bitku, em da je svako kompetentan za svoju bitku, em da mu ti možeš pomoći samo ako ti direktno pita, inače ne možeš. Em da je u osnovi sve u redu, na temelju kozmičkog reda, znaš ono, zašto si ušao u kruk samsari, zašto si ušao na hali gali, i tako dalje. I to je u principu put prema tome, a taj osjećaj u tebi je uvijek tu, i onda odjednom poprimi oblik tvog psa, poprimi oblik tvog djeteta, poprimi oblik tvoje cure, poprimi oblik tvog tvoje ploči ili CD-a, bilo čega što ti je drago ili nekog prijatelja, ako se ono neki osjećaj dragosti, ali za da je taj osjećaj uvijek tu i da se može njegovati. To znači da ti možeš jednostavno dolaziti ljudima, ne mijenjati lice, ti možeš dalje izgledati autistično, ozbiljno, naš ono, psihopatski, ono, ono Vrhunski psihopat i empat, vrlo ih je teško razlikovati. Samo što jedan ne razumije pa ne djeluje, a drugi baš ga briga radi samo za sebe, pa isto tako ne djeluje u tom nekom dobrom smislu. I rekao bih da je taj osjećaj u kojem ljudi pričaju ta abstraktna ljubav. Zapravo tu riječ čak i mrzim na neki način, jer svako je drugačije doživljava. Ko riječ Bog, znaš ono, Bog je ljubav, šta je sa to. Ali mislim da svi ljudi u sebi osjeću i su imali trenutke tog osjećaja jednog ushićenja, jednog ganuća, koje može biti čak i tako ogromno da ga možemo nazvati beskrenim kozmičkim orgazmom. Da se čini tako veliko da kao da ćete nadvladati. Pa ti možda plaćeš, znaš ona je one slike Isusa, znaš ono kada on prema gore suze mu teku. Tako bi to nekako se prikazalo. I to se može vježbati. I u takvom stvari na neki način čovjek više postaje ja, teže upravljiv za sile izvana u njihovom smjeru. Jer ne mari. On razumije. On zapravo razumije sustav, ali razumije da je ovaj čovjek koji provodi taj sustav isto samo čovjek. Jer sustav je ne mrtav, neživa, mi smo živi. I zato doživljavamo. I tako na taj neki, neki način osvješta, tog osjećaja ganuća, da tako kažem, je u stvari se može ta stvar potencirati. Drugi faktor koji biše u tom smjeru su svakako sinkroniciteti. Jer ako ti s vremenom vidiš da imaš sinkronicitete koji ti upravljaju stvarima, pa ajmo zamisliti gdje pet milijardi ljudi živi po sinkronicitetima. Šta bi to bilo? Pa to je bio vrhunski sklad. Kužeš. Tako, a to sinkronicitet shvaća, podzirom shvaćanje da je on unutra, vani zapravo unutra. Ti u snu nemaš problema s tim, lisica te ugrize probudiš se glava ti je bila na jastoku znači sve se zbivalo u mojoj glavi i lisica je noga i krv a u ovoj stvarnosti stvarno imam stvarno osjećaj da je stvarno tamo vani a sinkroniteti nam pokazuju da to nije tako tako da ovo kad ljudi pričaju o ljubavi ja mislim da je apsolutno glupo ići u tom smjeru jer u ljudskoj stvarnosti ne postoji ljubav bez objekta ne postoji i ne samo to čim gubiš objekt u tebi nastaje nesreća znaš malo ljudi na ovom svijetu bez obzira da li bili dečki prema curama ili cure prema dečima, pa da ju kažu ja tebe toliko silno volim, ali baš mi briga za tebe. To je bila prava ljubav. Ili, ma radi kaj hoćeš, budi s kim god hoćeš, ja te silno volim. I meni je to dovoljno. A ti radi šta hoćeš. I ne moraš ni biti sa mnom. Pa gdje to ima? Nema nigdje. Ima na kozmičkoj razini, nema na ljudskoj. Ali ono što se, gdje se čovjek može približiti kozmičkoj je da prepoznate osjećaj u sebi. I kad ga vidi da ga uoči, a to je taj. Aha, tu je. Tu je. Drugim stvari uvijek i uvijek, uvijek o osvještavanju. Kako negativnih reakcija, tako i ovih čuvstva, čufstava da tako kažem, puno bolje od emocija. To bi bila ta ljubav, znači prava ljubav je bila razumijeva, dopušteno je da stvari budu kakve jesu i da se to tebe ne tiče. Ja mislim kad bi vrhunski prosvjetljeni čovjek hodao po ulici, to ne bi bio nekog kom bi se javalo sunce izvucili ili tko čini dobra djela. To bi bio čovjek koji hoda po ulici, nikoga ne bi ni primjećivao, a on bi jednostavno znao da se ništa njega ne tiče a to nije cinični pogled na stvari briga mene pa te se tiče a ti se grčiš nego to je jednostavno e, razumijevanje da sve ima svoju priču i šta ti dođe na put je tvoje što ti ne dođe nije tvoje pomalo je otkrivaš i na taj način zapravo otkrivaš i samog sebe kroz tu duhovnu alkemiju jer ako u životu postoje samo doživljaj onda možeš samo na tome raditi nama su rekli kao viš ovo je stvarni svijet a ovaj tvoj doživljaj to je subjektivno to nije stvarno a odjednom ispada zabiš tu mikroskup nema nikakvog stola nema ničeg ovaj stol je stoli tek tvoja i moja empatija ti ja skupa su, čutimo stoli, to je sve i odjednom ispada da materijalni svijet nije stvaran a da je moja nestvarna stvarnost doživljajna jedina stvarnost za mene jedina pa kako drukčije kad sam čovjek bez glave pazi nemam čak ni glavu jesi našu glavu <laughs> eto tako da ovaj ništa dragi gledatelju slušatelju ovaj želim ti da ostaneš neko vrijeme malo onako u tišini, u samoći, pa da procesuiraš ovo sve što smo ovaj, ja i Krešo rekli, ovaj, ovo što sam ja pitao što je on govorio. tebi neizmjerno hvala na ovaj, naš, nekako sam ovaj, više konzumirao ove ovaj, zapad, zapadne autore i sad poručavajući tebe onako ovaj, sam vidio da, da postoje, opet ću se izraziti onako, ljudi na našim prostorima, koji, koji mogu dati puno ove ovaj svježine i novine u odnosu na ono što sam ja do sada, ja osobno, no, ja čak mislim Uzumiram da kod nas, dalje. Ja bih te čak dopunio, ja bih rekao da mi imamo čak i puno više potencijala za to. Oni moraju na novo učiti. Kod, u Njemačkoj i Engleskoj često puta bioenergija ne radi dobro ili psihokinečka kirurgija. Ljudi ne vjeruju. Imaju taj racionalni um, sve mm. im je strukturirano. Kod nas su ljudi još uvijek onako rođenici, Dođe čovjek, ja sam healer, heal Hill me i tako dalje. I zapravo mislim da tu ima puno više potencijala koji se te otkriva. Znači to je cijela jedna priča o južnim slavenima koju tek treba otkriti. Nije isto da li kažeš 20 ilijskih careva ili 20 slavenskih careva. Nije isto. Nije isto kada uočiš da zapravo je, da postoji nekakav temeljni dug da su, da su slaveni bili neka vrsta indijanaca Evropi još uvijek jesu. I da imaju tu jedan taj nepredvidljivi kreativni moment. Zato jesmo sami sebi i prijatelji i neprijatelji. Jer imamo kreativce, ali imamo strukturu organizacijsku koja bi to poduprla jer ne može jedno i drugo zato bljesnu vani tako da zapače mislim da se u našim kod naših prostora puno dublje i jače u mnogim temama može otići jer kod nas su teme dostupne ja sam kod Dajka vidio za rul Štajnera čuo u svojoj 25. knjizi kod nas ta tradicija postoji ljudi se bave pa rođene čoveku, čak u hrvatskoj slučajno istina jest samo dva mjeseca je tu živio ali ipak tu rođen tako da imamo pristup prema puno većem broju stvari koje su drugi zaboravljene samo Velim, ko što je Evropljani gledaju u Kinu, u Japan, Indiju, potrebno za nekim modracima, umjesto da gledaju svoje, sve svoju autentično evropsku mudrost i razmišljanje kakvi oni zapravo jesu ljudi. Isto tako mislim da na području južnoslavinskih država, koje su sad zauzimaju ovih šest, sedam država, nekad davno, prije par tisuće godina je to bilo i rimski, ovaj, talijanski poluotok i Grci, sve gdje su živjeli zapravo stari Sloveni, da zapravo tu ima puno više te istine, jer indijanci su ovdje gledali svijet kroz sinkronicitete, kroz tu jednu vezu, znaš ono je vice, kako ćeš nazvat dijete, Aha košuta koja izlazi iz šume i takve stvari. Pa nećemo sad cijeli vic pričati. Ne? Tako da, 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 pače, ja mislim da se kod nas i može i ima potencijalo da se u tih stvari pa i u primjeni sa lakoćom ide puno dalje nego u tim pretjeranoj racionalizaciji podvrnutim zapadnim društvima. Mi sad govorimo o zapadnoj Evropi i SAD-u. Ne govorimo o nekim drugim. Ne? Ja sam osobno tako kako se zove, dakle, pun ufanja u, kako bih ti rekao, naše ljude. <laughs> Uze, se u u svoje kljuse hvala ti molim ekipa vidimo se bok